bez cenzure. Dobroveče. Dobrodošli na najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Moja večerašnja gošća je Olivera Kovačević, urednica RTS-a. Dobroveče, poštovanje i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure, ovo je zaista privilegija. Hvala vama. Rođena Zrenjaninka. Da. Nećemo kada, ali vezuje vas za ovaj grad dosta toga. Naravno, ja sam ovde završila školu. Čak 2 srednje škole. Jer u moje vreme je bio, ako se sećate, zajedničko usmereno obrazovanje, 9. i 10. razred u školi Nikola Tesla. I onda, sada se zove Zrenjaninska gimnazija, tada se zvala Koča Kolarov. Ja sam bila jako tužna kada su promenili naziv gimnazije, kada im je zasmetao Koča Kolarov. Tako da sam ja onda imala tu priliku da imam 3 Vukove diplome, jer obično biste imali 2 iz osnovne škole i srednje, ali pošto smo imali i to zajedničko usmereno obrazovanje, ja sam na Filozofski fakultet došla sa 3 Vukove diplome. Tako da, eto, to je jedan mali kuriozitet. Šuvarova reforma čuvena. Jeste, tako je, Šuvarova reforma. Mi smo bili, ja mislim, 2. ili 3. generacija koja je bila po tom obrazovnom sistemu. Završili ste sociologiju? Da, veliki uticaj na mene su izvršili sociolozi zrenjaninski. Pa ne znam da li da im budem zahvalna ili ne. Pa vi ste u jednom intervju rekli da ste zahvalni svakom ko je nešto učinio za vašu karijeru i da ih spominjete. Pa jesam, zbog toga što ja sam učena i u porodici da poštujem ljude od autoriteta i da poštujem pametne ljude. Moj otac je stalno govorio, gledaj da se družiš sa pametnim ljudima, tada ćeš i ti pametno da završiš. A kloni se baraba ili budala. I ja sam uvek poštovala svoje profesore, pa ja i dan danas održavam kontakte sa nekim od njih iz Zrenjaninske gimnazije i sa mojim razrednim starešinom Popovim i sa profesorom Bodirogom, koji nam je bio najstrožiji profesor tada u srednjoj školi. I volim i da se čujem i da se vidim sa njima. I tek nedavno, ja mislim u decembru, prvi put se sreo moj razred iz Koče Kolarov posle koliko, 30-ak, da ne kažem koliko godina. I pozdravljam ih i to je baš bilo jedno lepo druženje, da vidite gde su ti ljudi sa kojima ste proveli to vreme obrazovanja, gde su, kako su, koliko su uspešni i tako da, baš mi je bio dobar osjećaj. Kloni se baraba, razgovaraj sa pametnim ljudima. Pa nije to uvek moguće. Otkud onda u politici? Pa zato što politika je, ja mislim, najkompleksniji poziv koji postoji. To što smo mi doveli do toga da svako može da kaže ah, to je tako, fuj. Pa mislim, politika kroz istoriju civilizacije nas vodi da uredimo društvo na način kako se dogovorimo, jer drugačije ga ne bi mogli urediti. Postoji nešto što smo učili još na fakultetu kao društveni ugovor ili društveni dogovor, da se mi dogovorimo kako ćemo da živimo. Hoćemo li mi u našem društvu da se dogovorimo da ne možeš da ubiješ drugog čoveka, ali je to zločin? Da, tako smo se dogovorili, takve smo zakone i doneli. I politika je ta veština koja će ono što mi kao ljudi i kao to društvo želimo, moralna načela, kako se nekada govorilo, da oblikuje to kroz zakone, kroz pravila ponašanja. Zašto u saobraćaju se poštuju tako pravila? Pa zašto je glava u torbi? A zašto se ne poštuju ekološka pravila? Pa zato što nije neka naročita kazna, jel? Tako da, taj odnos nagrade i kazne je upravo regulisan tim. Ja ne smatram da su političari kao najgori ljudi, da je sve. Jer, znate, kada biste stavili kameru u bilo koje preduzeće, ja kao i vi radim posao koji je skroz izložen javnosti. Nas gledaju, nas komentarišu, imaju stavove o nama, ali kad biste stavili kameru u sudnicu neku, kad biste stavili u neko javno preduzeće, u neku elektrodistribuciju i da vas snima i da vidite kako ti ljudi rade, koliko su efikasni, koliko su stručni, možda bismo se uplašili. Možda bismo se uplašili za sve nas gde živimo i ko to brine o nama, hoćemo li ovde na ovim reflektorima imati struju ili nećemo. To su sad neki banalni primjeri, ali razumete šta hoću da kažem. Javni poziv i to da svako može da vidi šta vi radite, da svako može da komentariše, to je naš izbor, i vaš i moj. Mi smo na to pristali, je li tako? Ali zbog toga ne treba tako strogo suditi. I uvek treba razmišljati i polaziti od toga da vi sudite o nekom ljudskom biću. Ja radeći emisije tolike godine sam se nalazila u situaciji da kao vi sada pripremim pitanja, naoštrim se na nekoga ko nešto je odgovoran i tako dalje. I onda on dođe u studio i povede dvoje dece koji sede u prvom redu. I kaže mi, jao, moja ćerka i moj sin vas obožavaju, prate svaku vašu emisiju. 50% od onoga što sam ja se nameračila da mu kažem svu istinu o njemu, je palo u vodu. Jer to kada se suočite sa čovekom lice u lice i kada on vama nešto kaže i kada vi njemu možete da odgovorite, to je u stvari ta prava situacija u kojoj vi sa nekim razgovarate i odmeravate snage i procenjujete da li ste u pravu kada imate mišljenje ili stav o nekome. Ja sam se u svojoj karijeri naslušala i načitala raznih tekstova, pa moram da kažem i gluposti o sebi, neistina, optužbi, kleveta, svega. I ja sam naučila to da nosim, jer ipak dugo se nalazim u ovoj situaciji. Naučila sam da se nosim i sa onim što je dobro i sa onim što je negativno ili loše. I tu je najvažnije da imate samosvest o sebi, da znate ko ste i da znate koje su vaše granice, gde vam je mesto. Da se ne prihvatate stvari koje ne znate. Meni sada bilo ko da ponudi da se bavim ekologijom ili poljoprivredom, ja to ne bih mogla da prihvatim. Ja jesam iz poljoprivrednih krajeva i znam kako svaka žitarica izgleda. Ali to daleko je ispod bilo kakvog mog stručnog znanja. A znate, ovde ljudi prihvataju u našoj zemlji i pozicije, ne samo da nisu kadri da odgovore tom pozivu, nego nemaju elementarno obrazovanje. I to je ono što je veliki usud našeg društva. Ne mislim da smo mi tu nešto ekskluzivni. Priroda ljudska je ta. Ali ono što mi kao okvir zakonski, moralno jednom društvu držimo, to treba da reguliše. A nama su te stege popustile. Dobro. Jel ja to malo nešto više pričam nego što bi trebalo? Bože, sačuvaj. Pa vi razumete, ja kad sam čula da mi treba 2 sata da pričamo, da meni nije bilo dobro. Pa ja znam da ste vi... Ja jesam radila emisije sa više sagovornika. I ja se sećam kada je Aleksandar Tijanić, kad sam radila na BK televiziji, pa moja emisija traje po sat i po, ja imam termin sat vremena, ali ja ga vozim, jel? I on kaže, na šta bre liči ova tvoja emisija? Ja pogledam emisiju, spremim se, odem u grad večera, vratim se, ti još traješ. E, otprilike sam se setila toga što mi je Tijanić rekao kada ste mi na početku rekli da mi treba 2 sata o nečemu da razgovaramo i da to ljudi slušaju. Pa zar vi ne smatrate da je vaša karijera dovoljno velika da ne samo 2 sata, nego da je možda serijal potreban da bi se objasnilo ono koji je trag Olivera Kovačića. Hvala, imponuje mi ovo što govorite. Ali nije ovo sada neka vrsta laskanja ili ono što ste rekli da vam otupi oštrica pitanja kada neko postavi decu u prvi red? Pa dobro, ja sam htela da kažem da je drugačije kada vi imate živog čoveka ispred sebe. E sada, ajde, pošto... Jer ja sam radila u novinama, jeste vi radili u novinama? Nisam, ali živa reč je živa reč. Pa znate ono, kad uzmete nečiju izjavu i sad vi to možete i prepakujete i stavite, nije važno. Ali kada sa nekim razgovarate i kada ga vidite, ono preko telefona, prva izjava koju sam ja uzela kao novinarka u svojoj karijeri, ja sam bila studentkinja sociologije, profesor Todor Kuljić mi je predavao sociologiju politike, a njegov brat Nedeljko Kuljić mi bio profesor sociologije u Koči Kolarov i još je tu sociologa iz Zrenjanina. Ne znam zašto se sad ta sociologija toliko u Zrenjaninu zapatila, ja pretpostavljam da je zbog profesora naših. I sećam se, ja sam bila anketarka, jer mi smo studirali sociologiju, istraživanje javnog mnjenja i tako dalje. Ja sam radila u NIN-u i onda kako se bližio fakultet kraju, onda sam ja počela tu i da pišem u rubrici ljudi i to. I prva izjava koju sam dobila da uzmem od svih političara koji su tada bili aktuelni, to je recimo bila 1991. ili 1992. godina, prva izjava koju sam ja uzela preko telefona bila je od Vuka Draškovića. I sećam se, ja sam bila u svom stanu sve i sad nema speakerfon, jel? Ja slušam i sad ja pažljivo beležim sve šta govori i sad kažem Drašković, ajde dušo, sada pročitaj sve to što si zapisala. A ja se setim kako sam ja ovde u srednjoj školi kod profesora Bodiroge morala da recitujem i da govorim. Znam hercegovački kod i ja ga imam negde u poreklu. I onda ja uzmem tu izjavu i pročitam onako nadahnuto kako se to čita. I on mi samo ćuti i kaže, odlično. Znači, sve sam zabeležila kako treba. Tako da je to prva novinarska izjava koju sam ja zabeležila, jeli, u printanom mediju, u Nedeljniku Nina. Naravno, živa reč je živa reč. Odnos prema ljudima je izvan studija i u studiju ne može mnogo da se razlikuje. Naravno. Ali opet, kada vi razgovarate sa nekim odgovornim licem, da li je to funkcioner, da li je to predsednik, da li je to bilo koja funkcija od javnog značaja, kako napraviti razliku da li vi pitate funkciju ili pitate tog čoveka ili se to ne može razdvojiti? Jer ako postoji neko pitanje koje se mora pitati, makoliko nezgodno bilo, bez obzira koji je u publici ili kakav odnos imate prema tom čoveku, možete ga postaviti na više načina. Uvek kada radite emisije koje su aktuelne, kao što sam ja radila, uvek najviše pažnje posvećujete onome ko je na odgovornoj poziciji. Sad, da li je to ministar ili direktor nekog javnog preduzeća ili neki predsednik opštine ili već šta god. On u tom trenutku vrši funkciju za sve nas, u ime svih nas. I on nam je odgovoran. Znate ono kako je običaj kad je neka opozicija, pa onda sad vi njega isterujete pravdu, a šta ste radili? To traje prvih 6 meseci. Posle to više nije važno. Šta ste vi radili ili sve, ako ste nešto skrivili, valjda postoji neko tužilaštvo, neki sud, pa će time da se bavi. Podsjetite vi, naravno, s vremena na vreme, to je potpuno normalno, ali onaj ko donosi odluke, taj je u poziciji da nam odgovori. Zbog čega je ta odluka doneta? Zbog čega u ovom zakonskom rešenju? Šta ste uradili po tom pitanju, odnosno niste uradili? I znate koliko se dešava često i vama i meni da kada su neki ljudi u opoziciji jako strasno žele da vam dođu u emisiju, da pričaju na koju temu, na svaku temu, može, nije važna tema, je li tako? E, ali kad dođu na vlast pa se dokopaju nekog ministarskog mesta, tu je već malo teža situacija. Samo oni ljudi koji su zaista stručni, koji znaju posao svoj i koji su tu zbog toga što treba da budu na tom mestu, oni su ti koji izlaze u javnost otvoreno, govore i o problemima, i o greškama, i o odlukama. I ja sam se u to uverila stotine i stotine puta, posle 1000 emisija koliko sam ih uradila od 95. godine pa do danas. E sada, ajmo, pošto dolazite iz takve kuće, kao što je javni servis, svi ga plaćamo, svi ga gledamo, informišemo se preko Radio-televizije Srbije. Dakle, da li novinari RTS-a imaju tu vrstu slobode, tu vrstu novinarskog kodeksa da postavljaju prava pitanja u pravo vreme i da insistiraju na konzistentnim i tačnim odgovorima, da ne dopuštaju ono, ti me pitaj šta hoćeš, ja ću da ti odgovorim šta ja hoću? Da li ste zadovoljni nivom preispitivanja odgovornih ljudi? Ja se ne mešam u uređivačku politiku na RTS-u zbog toga što sam ja zaposlena na RTS-u i bilo šta da ja govorim o RTS-u u pozitivnom, negativnom kontekstu su stvari koje ja ne radim je nepristojna. Ja vam o tome ne mogu govoriti. Ja mogu da vam kažem da sam ja pre 4 godine radila tu emisiju i znam kako sam je radila i koliko sam insistirala i na odgovorima i na ljudima i znam koji je problem uvek bio da dovedete odgovorne pred kamere, pogotovo kada se neki ljudi očepaju ministarskog mesta, a nisu ni da budu birokrate u opštini. I znam koliko je prvo teško obezbediti dve strane. Dakle, da imate i jednu i drugu, ono što nam u kodeksu novinarskom i piše. I znam šta znači bojkot, jer ja sam preživjela u svojoj novinarskoj karijeri bojkote različitih partija. Dok sam još na Pinku radila, mene bojkotovala Srpska radikalna stranka. Na BK kada sam bila, bojkotovao me DSS. Ali to je uvek moglo da se kompenzuje jer ta vlast je bila šarenolika. Pa sad neće ovi, ima demokrata, ima ovih, ima onih. Znači uvek možete da pronađete sagovornika i da obezbedite taj balans koji očekuju građani od vas. Da vide jednu i drugu stranu. Mi novinari naravno da volimo kada u studiju imate fajt, što bi mi rekli, Ali najbolje emisije su kada imate dve različite strane, dva pametna čoveka koji jedan drugog pobeđuju argumentima. Pa vi sada slušajte njega, o, pa na njegovoj sam strani u pravu je. Onda slušajte ovog drugog kako odgovara, o, pa pazi, ova argumentacija je još bolja. E, to su retke situacije kada uspete takve sagovornike da obezbedite. Tako da to je u stvari najdragoceniji deo našeg posla kada odradite neku emisiju ili neki posao kojim ste zaista zadovoljni i verujte da uvek kada ljudima ponudite nešto kvalitetno, oni će to gledati. Odgovor da najniže strasti, da ovo što se nudi na televizijama, to narod želi, to jednostavno nije tačno. Jer ono što dobro govori o našim građanima, našim ljudima je da je najgledanija emisija u Srbiji danas slagalica. Znate, najgledanija emisija je kviz, gde ljudi nešto uče, gde se takmiče, gde slušaju. Nije nikakav reality program, nisu neke onako bizarnosti koje gledamo na srpskim televizijama. Nego jedan kviz. To ipak dobro govori o nama. Dobro, da, ali ako uzmemo ovaj format, a to je emisija politička, vezano ili debata ili u vidu intervjua ili bilo kako, da, taj kreativni model gde sagovornici dopunjuju jedan drugog ili sukob argument, retkost. Ali kada odgovorna lica idu na destruktivni obrazac, na prekrivanje, na nadglasavanje, na vikanje, na jednostavno nekulturno ponašanje, to razoružava i voditelja i drugu stranu. Ja sam se nalazila u takvim situacijama. To su jednostavno neka naređenja stranačka koja dobiju da moraju tako da se ponašaju. Ja sam imala situacije da kada zovete neku stranku da vam dođe gost, pa ne znam, vladajuća partija vam 4 puta u emisiju šalje istog sagovornika. I onda vi kažete, pa za Boga, pa stvarno nema smisla 4 puta, ili ima li još neko u toj stranci koji može nešto da govori? Ili on ili niko. I onda vi ili pristanete na to ili kažete, ok, neću time da se bavim, radim potpuno drugu temu. Zbog toga što razni PR-ovi, razne te službe su uzele sebi sada u ruke da oni određuju ko su ta lica koja će da govore i koje dolaze sa određenim zadacima. U tim zadacima su najčešće ne dozvoli drugom sagovorniku ili protivniku da progovori. I ja mislim da je to zaista srozavanje javnog dijaloga u našoj zemlji, da mi smo i 90-ih godina imali rasprave u studijima na ondašnjem RTS-u koji je bio jako, jako loš, pa su te debate i ti razgovori ipak vođeni. A vi danas dođete u situaciju da niko ne može da progovori ništa. I sad vi kao voditelj možete da eliminišete, da ne zovete i da se bavite nekim temama, jel, drugim, koje možda ljude ne zanimaju toliko, ali u izbornoj kampanji naravno da ih zanimaju politički stavovi, naravno da ih zanima koji sagovornik će biti dominantan. I onda kada se nađete u situaciji, onda vi treba da isključujete mikrofon. Vi treba da imate legitimno pravo, ovde 4 dugmeta, da isključujete mikrofon. Zbog toga što i vi i ja, kada se dogovaramo za ovu emisiju, imamo neki prethodni dogovor. Izvolite, dođite, pričat ćemo o tome i tome. Niko ne traži nikome sad da diktiraš mi pitanja, ima i takvih, naravno. Ali mi smo, izvolite, dođite na debatu, vas 3, 4 ili koliko, i pravila su ova, molim vas, civilizovan dijalog, razgovor i tako dalje. I sad, ako vi to ne možete da omogućite, vas će da optuže da niste sposobni da vodite tu vrstu razgovora. Ok, onda se opredelite pa radite intervju 1 na 1. Onda sva 4 sagovornika vi izređate 1 na 1 i neka svako kaže šta ima, ako ta vrsta dijaloga nije moguća. Ja jesam volela sukob mišljenja. Ja sam često potpirivala to da bi emisija bila dinamična i uvek tih 15 minuta dok se uhodavate u razgovor, znate i sami kako to ide, vam prođe i tek posle na pola sata kada krede rasprava jedni drugi i onda je najradije bi onih 15 bacila, ali ne može, otišlo je, potrošilo je, što kažu, pojelo nam je vreme. Da, ali kao što se u sudu nećete pojaviti, ne znam, u šorcu ili kao što, ne znam, u opštini takođe nećete se pojaviti u kupaćim gaćama, ako već dođete na javni servis i ako se obratite milionskom auditorijumu, onda se znaju sada ta pravila ponašanja, ne mora novinar i urednik. Ja mislim da to treba da važi za svaki medij. Ali ne važi. Ja ne razlikujemo vašu ovu scenu i vaš rad od bilo koje emisije koja da ide ili na javnom servisu ili na nacionalnoj televiziji. Ta kultura ophođenja, dijaloga, poštovanja drugog čoveka kod nas je, ja mislim, na nikad nižem nivou. Dozvolite mi samo jedno podsjećanje, evo. 1997. ja mislim da je bio neki okrugli 100 i sećam se Vladeta Janković, odnosno Šešelj ulazi u studiju RTS-a i napada Vladetu Jankovića da mu je, ne znam, kako je dobio mesto, kako je dobio profesuru i Vladeta Janković mu kaže vi ste jedan magarac i šok u studiju, voditelj prekida emisiju i to je bio skandal. Danas na RTS-u gost može jedan drugom da kaže uzmite terapiju ili šta treba, ajde udari me, izaći ću iz studija i tako dalje. Dakle, umesto da se razvijaju neki odnosi na tom nivou... To ne govori samo o medijima. To ne govori o medijima, to govori o našim elitama. I ja mislim da će se vi složiti da RTS jeste televizija koja ipak drži do pristojnosti, da na RTS-u nema bizarnosti na koje ćete videti na drugim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, jer vi kada kažete, znate, on je privatnik, on može da radi šta hoće. Ne može. Zbog toga što ni vi ne možete da radite šta hoće, iako ste potpuno privatna televizija, ne koristite nacionalno dobro, ali vas kao novinare, voditelja, veže nešto što je naš novinarski profesionalni kodeks. A pogotovo na nacionalnim televizijama koje koriste resurs nacionalnu frekvenciju koja je resurs svih građana Srbije. Ne može da važi pravilo vi možete da radite šta hoćete, jeste privatnik, vi se izdržavate od reklama. Ne može zbog toga što ista pravila važe i za Happy, Pink, Prvu televiziju, B92 i RTS. Kada su u pitanju novinarski standard i novinarski kodeks. To što se to ne poštuje, što je do te mere devastirano, to je sada drugo pitanje. To je pitanje upravo za ove sociologe naše iz Zrenjanina, sociologe, da se pozabave tim dokle je došlo naše društvo, zbog čega je naš dijalog na ovom nivou i koja je uloga elita, mislim na političku elitu pre svega, pa onda i na druge, intelektualnu elitu, ekonomsku elitu, jer elita su te koje moraju da postave okvire, ne mogu kažem obrazac ponašanja, ne, nego okvire u kojima će se voditi javni dijalog koji se onda sa tog vrha spušta dole na naš razgovor na ulici, na naš razgovor u kući ili na pijaci. Da, ali taj okvir je jedan širi koncentrični krug kada je društvo u pitanju, ali uži koncentrični, uži krug unutar tog kruga su okviri koji daje zakon. Dakle, zakon o informisanju, REM, statut REM-a, dakle, ne treba da reaguju sociolozi, treba da reaguju... Ja sam rekla da sociolozi to treba da objasne. Da, objasne, a ne reaguju oni koji treba da reaguju. Ne reaguju. I šta ćemo sad? I šta ćemo sad? Što bi reka konstrakta. Tako je, lepo. Sve na pesmi za Euroviziju, sve vam je rečeno. Sve vam je rečeno, da. Doktore, šta mi je? Svuda vidim samo anomalije, kaže. I mi vidimo anomalije. I naš posao je da, vaš i moj, da u našem delu posla koji je, se trudimo da ga najbolje obavljamo koliko možemo. Ali naravno da to ne rade svi u našoj zemlji. Vi ste rekli da REM ne radi svoj posao. Ja se potpuno slažem sa vama. REM apsolutno ne radi valjano svoj posao. A radi li ga predsednik kada kaže, pošto ste spomenuli dugmiće, kada su Vesiću ono spustili kao reglere, da kaže dok se RTS ne izvini ili dok se... Vesiću uopšte nisu spušteni regleri. Ajmo da kažemo da jesu. Evo nisu. U Vučićevom svetu jesu. I on ima pravo da kaže RTS-u ja neću otići na RTS dok se to ne ispravi, popravi ili tako dalje. Doduše, par nedelja kasnije mislim da je u Njujorku i dao izjavu za RTS mimo te najave. I šta sad vi tražite da ja komentarišem izjave predsednika Republike koji me svakih pola godine proziva, ne znam ni sama zbog čega mene proziva, stvarno ne razumem. Odnos predsednika, odgovornog lica prema RTS-u. Ja mislim da je to jedna vrsta anomalija jer nijedan predsednik se nije tako ponašao prema javnom servisu, zar ne? Ja se ne sjećam. Zaista se ne sjećam da se bilo ko od naših predstavnika uopšte upuštao sa novinarima na taj način i da diskutuje ili da im se obraća, ali vidite, to je neki novi stil koji je doneo neke političke poene. Ja mislim da to nije dobro. A da nije možda to, sad će neko prokomentarisati, pa to je dvostruka igra. Vučić je kao nezadovoljan RTS-om, a RTS ga ipak gosti, postavljamo afirmativna pitanja, nameštamo afirmativne voditelje itd. itd. Toliko puta je kod njih gostovao, a kao njegovi lakeji i on sam nije zadovoljan RTS-om. Mislite ono kao ja sam žuta olja, radim na RTS-u? Bukvalno to. Kao ovaj vaš studio. Pa ne, ili plaši zapadne ambasadore, pa hoćete Vučićevića da vam postavim na mesto direktora. To bi tek bio šok. Bolje mi je Bujke nego Vučićević. Pa to bi bilo sasvim u redu. Ja ne znam šta da vam odgovorim na ta pitanja. To je igra mačke, miša i ostalo. Mislim, RTS se trudi da sačuva pristojnost koja je neophodna našem društvu danas. A to što je lako svakome proći pored RTS-a i reći ja te plaćam, ti ćeš da radiš, to je tako jedna zabluda i u redu. RTS i služi tome da svako može tu kao u vreću da udara, jer iz pretplate se finansira. Ali postoje neka pravila i kako se na tom RTS-u radi i ko tu treba da radi i način na koji se bira i ko upravlja tim RTS-om. Tako da ja ne mogu da iznosim bilo kakvu primedbu na rad RTS-a. Mislim da je RTS najbolji medij u Srbiji. Nesporno i treba da bude. Tako je. A sa čim se sve suočavaju ljudi na RTS-u radići taj posao, to ne znam do kraja. Ja znam sa čim se ja suočavala, ali ja sam radila kao urednica zabavnog programa, tako da tu nije bilo nikakvih zanimljivosti. I to ćemo pokušati, mislim, postavit ćemo pitanje i o tome, ali mislim da je RTS već godinama izgubio tu trku kada je politički uticaj u pitanju, jer sećam se kad je Aleksandar Tijanić vodio bitku protiv Pinka ili sa Pinkom, kada su Pink je krenuo sa nacionalnim dnevnikom itd. itd. RTS je stvarno uzvraćao lopticu i bio, hajmo da kažemo... Na šta mislite? Pa mislim, na primjer, da su na RTS-u ipak ste radili vi, ipak je radila jedna Nataša Miljković, ipak su radile neki ljudi kojima neki političari ne mogu da... neću da kažem, brišu pato sa njima, ali ipak odlaze neozleđeni iz studija. Vi se preporučujete za rad na RTS-u? Bož sačuvaj. Zašto da ne? Bož sačuvaj. Zašto da ne? Ja mogu da vas preporučim, ali samo to je, koliko ja razumem, vi ste informativni program. U zabavnom, ja bih vam vrlo rado ponudila nešto, ali ja nisam više urednica zabavnog programa. Šta hoću da kažem, a da ne bude omaž Aleksandru Tijaniću, mada... Dobro, ja sam njegov đak, prema tome sve što je Aleksandar Tijanić i ja volim da čujem, meni je mom kuku milo čuti. Takođe i ja. Kažem, dok je on bio na čelu RTS-a, činilo se da je on neka vrsta gromobrana, gde su sve strelice usmerene ka njemu. Uvek je tako bilo kad je on bio u pitanju. Ali sada imamo da sadašnji vrh RTS-a ne da nije gromobran, nego jednostavno da li je... Ne delim vaš utisak, ne morate insistirati. Ne? Pa ne delim. Baš bi bilo nepristojno da delim vaš utisak. Ne, možete da ga objasnite, ne morate da ga delite. Nemam šta da vam to objašnjavam, zaista. Dobro, rekli ste da dolazite iz te kuće. Najbolje bi bilo da ja sada sedim ovde i da ja sada pričam o RTS-u, kako bi RTS trebalo ovo i kako bi trebalo ovo. Sve što sam imala da kažem ljudima na RTS-u, ja sam njima rekla. Primedbu koju sam imala ili pohvalu koju sam imala. I mislim da je potpuno nepristojno da ja sada dolazim iz RTS-a i govorim, vidite, ovo je. Ne možete kažete, pritisci su nezapamćeni, pritisci su... Ništa vam o tome ne mogu reći. Ja znam samo pritiske, da li sam ja imala. Ja nikada nisam imala pritisak sa strane, da me neko zove, da mi neko nešto govori, da mi preti. Ja ne znam zbog čega je to tako. Ne znam, zaista. Da li je to u pitanju moj karakter ili šta? Ja se ne sjećam da mi je čak neko i posle emisije me nazvao da mi kaže ja, ovo nije u redu, sve. Ja mislim da sam možda jedno-dva puta u životu ja pozvala nekog gosta da mu se izvinim da sam možda nešto preterala. To je neki moj osjećaj, moja potreba bila. Ali da je na mene neko nešto vršio da ovo ne bi ili ono ne bi, zaista moram da vam kažem da sam tih pritisaka, ako sam imala, da je to bilo minimalno. I da je to uglavnom bilo ili od urednika da je bilo od urednika zbog nekih viših interesa, ali nikada od ljudi sa strane ili iz političkog vrha. Samo bih podsjetio na jedno vreme gdje je bilo, ne mogu kažem lako raditi, ali je zaista neki drugačiji duh vremena bio i to mogu ljudi da vide kroz vaše emisije, odnosno koji su gosti sve dolazili kod vas. Vi napravite emisiju o Kosovu, vi dovedete čoveka iz SPS-a koji je tada u opoziciji. Albanca, dovedete, ne znam, dovedete Aleksandra Vučića, radikala koji je takođe, Dušana Petrovića koji je, ne znam, šef poslaničke grupe i tako dalje. Tako je vreme bilo, ja sam se trudila tako da radim i ja to razumijem što vi sada govorite kao pohvalu na moj rad. Sad se dva aspekta, drugačije vreme je bilo i tako sam ja radila. Pa da. Jedno i drugo. Jedno i drugo. Pitanje je da ja sada krenem ponovo da radim tu emisiju, da li bih mogla na taj način da radim, odnosno da li bih mogla da obezbedim te ljude. Jer vi znate najbolje kada pozovete nekoga, on prvo što pita s kim sam u emisiji. I onda ja kad kažem sa kim bi volela da bude, on kaže, a ne pada mi na pamet. I onda šta vi možete to da uradite? Da li vi mene možete da naterate da ja dođem u vašu emisiju sa nekim? Ne možete, je li tako? Znači, to je princip dobrovoljnosti. Da li su ljudi spremni, da li osjećaju tu potrebu da moraju pred građanima da se opravdaju, da iznesu neku svoju istinu ako su na vlasti sve? Ako smatraju da ne moraju, a dobro im ide, onda tako stvari funkcionišu. Vi dovedete, na primjer, iz Obraza i iz Otpora. Uvek. I iz Dveri i Jovu Bakića. I LGBT-a. I LGBT-a, na primjer. I to su bile najzanimljivije emisije, zato što je, ja mislim, uvijek je dobro kada vri taj dijalog i kada u studiju vi možete da zaista dođu predstavnici LGBT zajednice i dođu i Dveri i Obraz. I sad jedni drugima, to je ono što vam govorim kada sede, a vide se. Jedni u drugima upućuju kritiku, ali nikada to nije bilo na ivici incidenta. Ja se ne sjećam, to jeste bilo povišenog tona, nekih emocija, ali ja se nikada ne sjećam da je bilo šta što bi prešlo tu granicu, nešto što bi se zvalo incidentom. Još bolje, ne samo na bini, nego vi dovedete predstavnike da sede i u publici. Pa da, oni u publici nekada budu zanimljiviji, pa ja pustim njihov dijalog, pa sam onda ovi gosti, što sam pozvala ljute, kao izvinite zašto oni pričaju, pa mi smo gosti, samo još malo, samo da ih čujemo, zbog toga što su imali neku svoju argumentaciju koja je vrlo zanimljiva i to kada mlade ljude slušate kako oni razmišljaju, mislim, to je dobro. To je lakmus papir u kom pravcu vaše društvo ide, o čemu omladina misli. To je uvek važno znati. Zato ja pokušavam da dokučim, to je ono kletva da Bog da imao pa nemao. Dakle, mi smo imali neki medijski pluralizam, mi smo imali nešto što nas je, hajde kažemo, usmeravalo ka nekoj modernoj demokratiji, ka savremenom društvu. Zaličili smo makar na to i to je nestalo ovako. Sami smo krivi. Sami smo krivi. Tako je. Idemo na prvi blok reklama, onda drugi deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklame. Emisija Bez cenzure, Olivera Kovačević, urednica RTS-a, moja gošća. Još jednom zahvalnost što govorite za emisiju Bez cenzure. Ovde govorim kao novinarka, ne kao urednica RTS-a, je li tako? Naravno, novinarka, da. Pesma za Euroviziju. Šta vas tu uzbuđuje i zanima? Pa prvo, ajmo kao fenomen, jer meni je zaista interesantno da su, eto, Srbi od Evrope prihvatili evro, Evroligu i Euroviziju, kao ono da im je to najzanimljivije. Prvo sam, drago mi je da je toliko da pesma, znači ko peva zlo ne misli, drago mi je da je pesma uzburkala tolike duhove, mislim i pozitivne i negativne reakcije. Ajmo da krenemo od tog fenomena, mislim. Što se Srbi toliko lože na Euroviziju? Pa, Eurovizija se u našoj zemlji tradicionalno prati. Ja se sjećam, mi kad smo bili mali, mi smo pratili onu Jugoviziju, pa Veliku Euroviziju, pa posljednja Ekstra Nena koja je predstavljala našu zemlju i onda smo imali 12 godina pauze, da ne zaborave građani, da smo bili pod sankcijama Ujedinjenih nacija, da smo bili izbačeni iz svih institucija, od Ujedinjenih nacija, Saveta Evrope i ostaloga i onda posle 2000. Smo se vraćali u te institucije i mi smo se kao javni servis vratili u EBU, to je Eurovizija, to je skup javnih servisa Evropske unije. Pesma Evrovizije, u stvari taj zajednički proizvod, ima mnogih drugih. Nekada smo kupovali sportska prava preko Evrovizije, nekada Evrovizija je bila najznačajniji distributer, pa se RTS dogovarao sa Evrovizijom da kupi olimpijske igre ili druge važne, svetsko prvenstvo u fudbalu i u drugim sportovima. Evrovizija to je ispustila. Danas to rade agencije velikih saveza i Fudbalskog saveza i Međunarodnog olimpijskog komiteta. A pesma Evrovizije je ostala kao taj zajednički proizvod kontinenta. I od te 2004. godine, kada se Srbija i Crna Gora vratila, mi smo se, javni servis se trudio da bude deo tog sveta. Ja sam 8 godina bila urednica zabavnog programa i znam da je stav naše kuće, RTS-a, bio da se mi nećemo isključivati iz sveta. Da mi treba da učestvujemo gde god je svetska pozornica, da se čuje i za našu zemlju, i za glas iz Srbije. I mi samo, kada je bila korona, znate da nije održana jedne godine, ali tada smo poslali ovaj spot Marije Šerifović i tako dalje. I svake godine... Izvinjavam se, 2003. smo najavili da ćemo učestvovati. I 2004. prvi put smo učestvovali. Toše Proeski je pobedio sa Čijas i to smo onako se zagrevali za 2004. Da, 2004. smo se vratili zvanično i Željko Joksimović je prvi predstavnik bio 2004. godine. Mi smo ove godine upravo na pesmi za Evroviziju obeležili 20 godina ne samo njegovog uspeha na Evroviziji, nego povratka tadašnje zajedničke zemlje na tu scenu. I od tada, ja ne znam, mi samo nekoliko puta nismo bili na Evroviziji. Jedne godine kada je Tijanić sprečio da bilo ko ode, ako se sećate, kad se raspala Srbija i Crna Gora u Sava centru, tada se taj festival zvao Beovizija, pa bili su Flamingosi, ako se sećate. Tako je. I kako je glasao crnogorski i srpski žiri, i onda je to bio uvod i u raspad te zemlje, kada je Crna Gora, jel tako, proglasila nezavisnost godine. A godina dana ranije su ipak išli Crnogorci, No Name, 2005. Tako je, tako je. Zauvek tvoja, mislim, tako nešto. Super pesma, mislim. Pa sve je u redu, sve kako treba. Ništa nije sporno, ali... I onda kada smo kao Srbija prvi put učestvovali, Marija Šerifović je pobedila. Da, posrećila nam se. Tako je. E sada... Zašto se to... Zašto je... Taj fenomen, jel to volimo da se takmičimo, relativno smo uspešni u tome. Zašto gledamo olimpijske igre? Dobro, sport je kod Srba zamena za rat. Bez obzira, ja mislim da se u našoj zemlji sve gleda kada je zastava zemlje ispred. Kao na olimpijskim igrama kad vi gledate defile, pa sad idu iza zastave naši, pa to je jedna posebna vrsta emocije, ponosa, pa i koga ne volite vi navijate za njega zato što predstavlja vašu zemlju. I ovo je na neki način takmičenje gde je iza zastave, ne ide... RTS, ide RTS, ali zašto je RTS bila predstavnika na pesmi Evrovizije? Pa ko treba da ga bira? Pink? RTS bira zbog toga što je RTS član IBU-a Evrovizije. I to javni servisi rade u ime države. Zašto mi ne odlučujemo ko će? Pa jel vi odlučujete koji će sastav reprezentacije biti na svetskom prvenstvu ili evropskom sad prvenstvu u fudbalu? Pa niko vas ne pita. Ne pitaju građane da izađu na referendum da glasaju za igrače. Pa mislim, zlo i naopako, valjda se zna i delegiran je posao kao ko šta radi u ovoj zemlji. E tako i RTS bira svog predstavnika, odnosno predstavnika Srbije, jer za to ima mandat. I mi smo... Više godina RTS je samostalno birao izvođača. Ako se sećate, znate, Bregović je pravio 3 pesme, pa jedna ide, pa porodica Kovač naprave 3 pesme, pa glasa publika, pa ide jedna. Znači, različiti modaliteti su isprobani. I ja kada sam bila urednica prve 2 godine, mi smo samostalno odlučivali, pa tražili pesme od istaknutih autora, pa nikad nema baš ta pesma koja treba, pa onda izvođač, pa da li baš taj može to da otpeva. Sve, i pravo da vam kažem, to je zaista nezahvalan posao. I onda smo mi odlučili najbolje da napravimo festival. Festival, prijave se ljudi, ko pobedi na festivalu predstavlja, pa kako god da bude, dobro je. To jeste malo skidanje odgovornosti sa leđa urednika RTS-a, Ali ja to ne mislim da je loše. Ta vrsta demokratizacije da vi u pravilniku stavite da pola su glasovi publike SMS-om, pola je stručni žiri, zbog toga što je tako i na velikoj Evroviziji. Nismo ništa izmislili, samo smo videli šta oni rade i prepisali tu matricu i to je to. U početku smo pravili taj festival Beovizije, ali to je bio neki stari naziv koji je još onomad postojao. E onda su tu došli razni sporovi kod vlasničkih prava, ko je vlasnik, da li je kupio kontroverzni menadžer i tako dalje, tako da nama to više nije bilo poželjno da sarađujemo sa tim produkcijama i tada, evo, pre 3 godine je nastao festival Pesma za Evroviziju, gde smo mi želeli da iskoračimo u odnosu na taj stari, tako da kažem, festival, da tu pozornicu više otvorimo. Da na toj pozornici zaista može da bude, kako da kažem, različitost u mnogim segmentima, ne samo muzičkih žanrova, ne samo etničkih, seksualnih, kako god, kao velika Evrovizija, da ta pozornica bude zaista za sve naše kreativne ljude. I kada vam se prijavi 230, 250 kompozicija, vi ne možete to staviti u jedan festival, naravno, i ta selekcija je vrlo važna, pa imate oko 30-ak pesama na festivalu, koliko je realno i da se to organizuje valjano u ta 3 dana, u okviru budžeta koji imate na raspolaganju. Nema ništa sporno, mislim... Treba pitati narod, pošto je njegova država i njegova zastava, dakle, se reprezentuju na tom festivalu. Ne pitate narod kada šaljete reprezentaciju u fudbalu. E pa to, narod se pita, čak i svi smo selektori. Da li je u pitanju Evropsko prvenstvo, Olimpijada? Ne, ne pita se, samo gunđa. E, gunđaju i sada. Samo dobiju priliku da gunđa, je li tako? Gunđaju i sada. I da sami razmatraju... Znači da im je stalo. Pa neka, to je dobro. I to je dobro. To je dobro, naravno. Pa to znači, evo, i do ove neke pesme koja nas predstavlja, isto im je stalo, a mi smo još napravili tu situaciju da možete i vi da učestvujete sa svojim glasom. E, ali sad nije dovoljno, jel? Ne, nego ja, od kad smo se vratili, na primjer, te 97. u sportske sankcije su skinute i sada je stalno bilo koliko igrača ima Zvezde, koliko igrača ima Partizana, nećemo ovu himnu, hoćemo... Sve je bilo to. Sad ste vi uspjeli na Pesma Evrovizije da posvađate prvu i drugu Srbiju. Prva Srbija je za Breskvicu i za pesmu koja će nam vratiti Kosovo, a druga Srbija je progurala neku Tejedoru koja je, jeli... Tamo su neki elitni muzičari koji ne razumeju narod itd. Dakle, pobedila je druga Srbija protiv volje naroda koje... Imali smo to i prošle godine. Jeste zaboravili da prošle godine Princ je imao jednu lepu etno pesmu za koju je bila većina publike, a Luka Black je isto nešto što nije po volji. Pa sjećate se onih natpisa, taj satanizam, satanistički rituali. Satanizam, LGBT, Ukrajina i tako dalje. Pa Bože, sačuvaj šta su ljudi sve pričali. To je jedan talentovan, mlad, pristojan mladić, ono, za ponos. Ja sam zaista bila ponosna što on predstavlja našu zemlju. Pa i ove godine je isto tako bilo. Valjda, mi kada čujemo 7 osmina ili taj narodni etno melos, taj melos juga, ne znam, Vranja, pa i Makedonija ako hoćete, to nekako našem uhu milo i sad mi se uz to razgalimo. Međutim, tu stvarno glasaju ljudi i stručnjaci koji šalju tu pesmu na Pesmu Evrovizije. I naravno da tamo ima dosta etnomuzike različitih zemalja, insistiraju na tome i to je uvek upakovano u neke moderne aranžmane, kao što je ova naša pesma bila, naravno. E sada, da li je tu prva, druga Srbija ili kako, mislim, ja to čitam, ja to vidim, meni to nekako imponuje kao interesovanje, kao zainteresovanost ljudi, ali kada neko informer neki predvodi bilo šta, meni to a priori negativno. Ja na to nikako ne mogu, ono što bi rekla, da sa otvorenim srcem prihvatam, odmah imam sumnju. Jednostavno, mi imamo pravila. Ja sam uvijek bila zadužena za to da su pravila. Zašto su mi ta pravila važna? Da nama olakšaju posao na RTS-u. Kada se raspisao konkurs, stoji pravilnik i tamo piše SMS, publika 50, ovi 50, pretvara se u 1 do 12 poena, znači sve piše. Mi smo razmišljali o tome da možda poene drugačije sabiramo, Eurovizija je nešto promenila, pa da ide po Dontovom sistemu, pa procentima, da, ali onda ne može da piše ono 50%, jer vi kad u procente pretvarate nikad nije 25%, nego 25,6, pa da li se zaokružuje na 26 ili 24,2, pa je to 2, pa... I onda smo, pravnici su analizirali, rekli, znate šta, mi možemo da dobijemo tužbe, jer nama u pravilniku piše 50, ne piše 50 i nešto gore dole. I onda mislim da treba da se držimo pravilnika, jer ne možete menjati pravila igre dok utakmica traje. E, sada mi posle ove Eurovizije možemo da sednemo da napravimo okrugli sto i da ljudi iznesu predloge, rešenja, kako biste vi želeli da se glasa. Zašto da ne? I mislim da ćemo to i uraditi. Zainteresovani dođu pa kažu mislim da trebamo ovako, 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 pa na kraju će se, je li možda i neki drugi sistem glasanja dogovoriti, ali onda će to u tom pravilniku za sledeći konkurs tako da stoji. Analizirajući sve to što se dešavalo, meni se učinilo da vaši stari neprijatelji, objasnit ću šta po tim mislim, koriste ili zloupotrebljavaju Breskvicu da napadnu menadžment RTS-a, šta god to značilo, odnosno ljude koji vode i kulturni program, a i informativni, i da im je ovo samo bila zgodna prilika da kažu evo, neko je odnarodio narodni ili javni servis, rade šta hoće, znamo da je Breskvica najbolja, ali i oni ne daju, itd., itd. I te medijske barabe, kako ste ih nazvali, zapravo to im je agenda. Baš njih briga i za Kosovo, i za Breskvicu, i za muziku. Njima je agenda da... Vidite, poštovani kolega, meni to samo više tužbi donosi. Ja sam već 12 zbog pretprošle pesme za Euroviziju podnela, evo 9 dobijam, zbog raznih učesnika, njihovih menadžera, medija, koji su pisali o meni svašta, uzima mito, namešta pobedu, prvo Sario, pa Bajagi, pa Konstrakti, pa više se ne znam kome namešta pobedu. Uzima, ne znam, desetine hiljada evra za... Svi ti junaci nisu se pojavili na sudu. Zbog toga što sam istog sekunda ih tužila. Evo, dobila sam 9, imam još 3, a onda imam još jedno 17 tužbi za razne koji su sledeća afera, budžeti koji su bili i tako dalje. Tako da ne možete, znamo šta su demanti, znamo, vi sad da govorite nije tako, zaista je bilo ovako. Ja posle ovoliko godina rada na televiziji više ne moram ništa da govorim. Ja znam da sam njima poželjna tema i poželjna meta. Ja znam da se i razni ljudi koji se tu i oko naše kuće postavljaju, šunjaju da ne kažem, da uvek žele meni nešto da odgovore, da bi oni dobili pažnju. Ne kažem ja da sam ja osoba od neke naročite medijske pažnje, ali tako je. I to je ta takozvana korist od neprijatelja. Oni bi u meni neprijatelja da vide, pa da se, jeli, oni sa mnom nešto nose. Nemam ja za to ni vremena, ni interesovanja. Mi smo uradili sve što je do RTS-a, da sve bude regularno i tačno kako je napisano. I meni je strašno stalo do toga. I ja se zaista trudim da niko ne bude oštećen, jer ni moj favorit nije pobedio. Ko je bio? Pa ne mogu sad to da vam govorim. Čak i kad se završi? Pa i čak i kad se završi. Jer nekako nije fair. Čuće ovaj, čuće onaj, sutra te vas drugačije gledaju. Pa ni moj nije pobedio. Dobro, imate pravo na lični izbor i lični upis. Pa imam, ali ja znam da imam pravo, ali ja sam ipak urednica i supervizorka tog festivala. I ja ipak želim da ti mladi ljudi iduće godine se prijave i da oni budu sigurni da će biti onako zaista kako je glasao i taj žiri i kako je publika glasala. To oko žirija, vi znate da je jedan pevač tužio članicu žirija što mu je dala 7 poena. Znate to? Pa ne da ukrade ni tužio Lukas što mu je dala 7 poena, ali on smatra da trebalo više da mu da. Pa zamislite, ja vas sada pozovem, mene i vas pozovu neki novinarski žiri da ocenimo nešto, neku reportažu, bilo šta. I sad ja kažem ovo je za ocenu 4, vi kažete za 3 ili tako dalje i onda nas pitaju, izvini, zašto si ti tako ocenio? I kažem, izvinite, što ste vi mene zvali u taj žiri? Bukvalno. Pa da li će vama neko da kaže, ajde dođi u žiri i glasaj ovako. Mislim, ja ne bih nikada pristala na tako nešto. Ja ne bih nikada svoje ime ili svoj neki autoritet, kakav god daje, stavila na to da nekome nešto nameštam, zato što verovatno pretpostavljam da ima nekih ljudi koji bi to rado činili, nekih bezimenih. Dozvolite da budem paranoičan i da kažem i da vidim obrazac ponašanja. Kažem, ovo je samo iskorišćeno da se disciplinuje menadžment RTS-a koji politički ne odgovara određenim strujama. Šibaju vas preko upravnog odbora, šibaju vas preko medija, šibaju vas preko pesme za Euroviziju i tako dalje i tako dalje. To je sve jedan obrazac gde jedan centar moći koji želi sve da kontroliše ne može da kontroliše jednu tačku i onda pokušava zaobilaznim ili direktnim putem da to nekako sprovede. Čestitam na analizi, kolega. Pa mislim, šta da vam kažem? Eto i moja paranoja da bude nekada... Pa znate kako. Od koristi. Nešto kada je toliko gledano. Znate, mnogo stvari na RTS-u ima, na drugom programima nekih divnih, fenomenalnih emisija, možda čak i intrigantnih, koje bi mogle da izazovu i polemiku u javnosti, ali velika gledanost vam to omogućuje. Kada je toliko ljudi uključeno, toliko ljudi je videlo, mali broj ljudi ostaje u nekim malim zajednicama, malim grupama komentar. E pa kada je nešto toliko veliko i toliko izloženo javnosti, naravno da je onda lako i kritikovati, i smatrati, imati ideje, voditi krstaške ratove i tako dalje, što kada je zabavni program u pitanju i nešto što je ipak benigno, ja smatram pozitivnim. Nemojte zaboraviti da to što vi sada govorite, da li jedna pesma učitava neke naše interese, nacionalne sve. Imate, gospodo, prostora za borbu za nacionalne interese. Možete se uključiti u politiku. Možete otići da živite na Kosovu i Metohiju. Meni su otac i majka rođeni na Kosovu. U mojoj kući se nosila uniforma u ratovima. I činovi su se dobijali, moj rođeni brat. Tako da, priče o patriotizmu i o tome kako je neko veliki patriot, a neko nije, to kod mene nailazi ne na otpor, nego tretiram kao perut. Odbacujete? Apsolutno. Da se meni predstavljaju tamo koje kakvi, da su, oni su patrioti, šta, to znači ja nisam. Svašta možete da učitavate i sve, ali te stvari apsolutno ne mogu, ne da prihvatam, nego to je ispod nivoa kritike. Ta pesma Eurovizije je apolitična i nama tamo u pravilniku, vi ne znate da svake godine sve tekstove pesama kontroliše Eurovizija, zato što bilo šta što ima politički kontekst, političku poruku, ne može da prođe na Euroviziji. Pa sad vi vidite ovo kako Izrael prolazi, zašto Izrael nastupa na pesmi Eurovizije, Rusija ne nastupa, pa menjaju tekst izraelske pesme zbog toga što ima asocijaciju na ovo ili na ono. Pa je tu bilo, sećate se, 2009. Gruzija je potpuno suspendovana, nije učestvovala na pesmi za Euroviziju, imala je Putin u nazivu pesme, bila direktna asocijacija na političkog lidera. Znači, oni vode o tome računa da se ta pesma koliko je moguće sačuva od tog političkog konteksta. Ali vrlo često šta negodujete? Ne negodujem, samo i suviše je širok taj da nema politike. Neko bi rekao da je Eurovizija i suviše LGBT friendly, minority friendly, da postoji neka agenda. To su ipak politička isto pitanja. To su vrednostni stavovi koji su u Evropskoj uniji usvojeni kao takvi. Dakle, jednaki smo. Znate da ne možete spustiti nivo ljudskih prava koje su već osvojena. To su osvojena prava u Evropskoj uniji. I LGBT, i prava žena, i naravno ta prava se kroz civilizaciju unapređuju. I mi smo dobile pravo glasa kad koje godine u našoj zemlji. Dakle, to jeste platforma na kojoj počiva ta Evropa. mi u tome učestvujemo i mi to prihvatamo kao tu agendu. Druga stvar, to što se oni trude da ne bude politička manifestacija upravo zbog muzike, ali kada čućete 100 puta kada kažu pa to je onako politički, zna se ko će pobediti. Kako se to zna ko će? Pa kao Ukrajina će pobediti ove godine. E sada, koji su to politički uticaji koji mogu da utiču? Vi imate žirije. Evo mi, Srbija, napravimo naš žiri. U tom žiriju sede ovi pevači koje vidite. Oni glasaju samostalno na listiću. Njima niko ne kaže za koga će da glasaju. Naš žiri nije Ukrajini dao, ja mislim, nijedan poen. One godine kad je pobedila Ukrajina, ako se sećate Stefanija pesma, žiri Srbije nije dao nijedan poen. Građani Srbije SMS glasovima su dali 7 poena Ukrajini. Zašto? Da li ih je neko terao? Da li je postojala neka kampanja? Ne. Znači, to se ne zove politički uticaj. To su jednostavno, živite u tom društvu, vidite neki narod koji pati, koji je u ratu, znate šta to znači, sami smo bili u tome. Bez obzira volite Rusiju ili volite, ne znam, Kinu ili koga god, to nema veze. Vi jednostavno saosećate sa nekom tuđom patnjom. Uplakanu majku iz Ukrajine, kad vidite, ona ista kao ona naša sa Kosova. I ljudi imaju empatiju prema drugom čoveku i zbog toga, ja mislim da je to dobra stvar i zbog toga građani Srbije dadoše 7 poena ili 8, ne mogu da se setim tačno, predstavnicima Ukrajine te godine. A svi su rekli, pa da, rat je i to će da se namesti politički. Jer ja se stalno pitam kako ga oni nameste, evo ovaj naš žiri. Mi ga dogovorimo, sedi kod nas u kancelariji, niko nam ništa nije rekao, niko nas nije zvao, ni politički lider iz polja, ni politički iznutra. Kako se to desi, a u stvari šta je u pitanju? To je zajednički život na tom kontinentu. Pa vi pratite, pa vi znate šta se dešava sada u Francuskoj, šta je Macron rekao, šta će uraditi, znate šta je u Ukrajini, vidite u Izraelu, pa sad da li ste na strani Izraela, Palestinaca, znači svako meri prema nekom svom osjećaju čestitosti i pravde. Pa ste zabrinuti zbog situacije u ovoj zemlji ili u ovoj. Vi znate koliko mi volimo da patimo zbog tuđih muka. Mi smo uvek zagledali u tuđe muke kako je ovo strašno, šta se dešava u Sibiru, više se znalo nego šta se dešava u našoj zemlji. Ali to je ipak neki politički narod i meni se to dopada. Zato kažem, lično sam imao iskustvo, dakle te 2004. godine bio sam u Poljskoj i Željko Joksimović prvi, super prolazimo i ja vidim zemlje koje još nisu glasale, sve Poljaci oko mene i kolege iz drugih zemalja. I kažem, ma vi ćete dati Ukrajini 2004. Ja mislim da već tada bila ona naranđasta revolucija i tako dalje. Rekao, vi ćete 12 poena dati Ukrajincima. Ne, super vam je pesma i naravno Poljaci daju Ukrajincima. Ali ta pesma je zaista hit. Pa jeste, Ruslana je pobedila i on kao, pa kako si ti znao? Pa rekao, znao sam već, sad će nama Hrvati dati najviše bodova ili Bosanci, to je tako. Pa dobro, pazi, da uvek važi komšijski princip, uvek biste pobeđivali. Jeste, ali nekad važi, nekad ne važi, da. Zato što nekada nam se mnogo sviđa to što je kod komšije i videli ste kako su Hrvati 12 poena dali Konstrakti, ali već Luki Bleku nisu dali ništa. Mi smo dali Slovencima 12 poena naše žiri prošle godine. Oni nama nisu ništa. Tako da, to je ipak komšijsko, ali vi znate šta komšija sve znači i u našoj zemlji i ovako. Ali čak velike zemlje nisu učestvovale upravo zbog toga. Italija, Velika Britanija, pa nisu godinama Italija nije učestvovala, pa vidite posljednjih godina vrlo je aktivna i pobedio je Maneskin one godine. A sad, ko glasa sad za Italijane? Je li Švajcarci, samo taj deo, je li ko, Slovenci, šta bismo rekli šta je njihov komšiluk, Francuzi, pa znači, zanimljivo je to je kao neka geopolitika. Upravo to. Kada posmatrate i najzanimljivije u stvari kada pogledate posle te rezultate kako su žiri određenih zemalja glasali i kako je glasala publika tih zemalja. I tu može da se stvarno napravi neka analiza šta je i zbog čega je. Zbog čega se nešto desilo. Naša dijaspora je jako aktivna, u Austriji. Jeste, ali u jednom trenutku zataji. ne sviđaju se i neće. Znate, a nekada je strašno mobilisana. Uvek kada imamo taj neki etno moment, naša dijaspora je oduševljena. Jer to je ta neka žal za domom ili za zavičajem koju oni prepoznaju u tim ritmovima i u tim notama. Pre u ritmovima i notama nego u tekstu. Željko je bio drugi, Oro Tomašević je bila šesta, dobro, ako je No Name je bio sedmi, ako su naši. Pa jesu, bili su naši. Onda je bio treći, to su... Kontrakta je bila peta. Peta, mislim, za ovako malu zemlju, realno. Dakle, ne možemo da se merimo sa Ircima, ali nismo loši. Mislim... Pa dobro, pa trudimo se da. Isto sam razmišljao ovako, zašto bi se jedna velika zvezda, rizikovala da se prijavi na neko takmičenje i da ne uspe, onda skida oreol zvezde, a puno je tih nabeđenih zvezda na našoj estradi, ali vi ste ove godine, pa i godinama unazad, uspevali da privučete i neke afirmisane zvezde. Evo, Lena Kovačević je bila u finalu, također Konstrakta, ponovo je bila... Dobro, Konstrakta se rodila na tom festivalu, da budemo pošteni. Ali se, evo, drugi put se pojavila. Pa imali ste Nedu Ukraden pre neku godinu, pa Frajle, pa Anu Stanić, pa Tijanu Dapčević, to su ipak afirmisani umetnici, naravno Neda Ukraden. Pa sjećate se, Neda Ukraden je bila u onom najčuvenijem triju pratećih vokala ikada na jugoslovenskom prostoru. Sa Vajtom. Kada je Vajta pevao, su pevale Jadranka Stojaković, Ismeta Krvavac i Neda Ukraden. Ej, prateći vokali, jel? Prateći vokali, da. To mi svaki put kažemo, iš. Tako da, to je, mi smo pokazali da je to dobra pozornica za plasiranje svoje muzike dalje. I tim ljudima koji su afirmisani, to dobro dođe kao platforma za to da izreklamiraju svoj novi proizvod ili neku novu pesmu. I to se svima njima isplati. Niko odatle nije otišao nešto ponižen ili poražen. Naprotiv, mi imamo toliko tih pregleda danas, internet, Spotify, Deezer i sve, da te pesme zažive. Ja ne znam koliko puta u kolima stalno idem i slušam onaj Chegi band, stalno puštaju tu pesmu koja je bila na festivalu pre 2 godine ili ne znam koju. Filip Baloš je prošle godine bio 5. valjda. On je napravio evropsku turneju. Kao 5. na našem festivalu, taj mladić je napravio evropsku turneju. Po evropskim gradovima, koliko su ga svuda zvali, jer ga je ta publika primetila. Tako da od te pozornice vi zaista možete da imate različite benefite. I tu više nije pitanje ja sam sada zvezda i ja treba da pobedim. Ne, nego ljudi zaista naprave neku svoju agendu. Ovo je dobro, ako pobedim super, ako ne, ja od ovoga zaista samo mogu da imam korist, a nikako štete. Možda je bilo malo šumova onda kad je bio Milan Stanković, Emina i moj Nišlija Oliver. Da je pobedio Milan Stanković, je li tako? Jeste, to kad je Bregović imao 3 svoje numere. Jeste, to je bilo... Pa da, to sam teo pre nego što postavim pitanje o zabavnom programu na RTS-u. Vi ste, a to je uvod u to, vi ste legalizovali Zvezde Granda na javnom servisu. Dakle, Zvezde Granda su nekada, ja se sjećam da su, ona prva generacija Zvezde Granda se prijavila na Beoviziji njih, ja mislim da je 7, 8 bilo čak, prijavili su neku pesmu, mislim da ni u finale nisu ušli, da je to bila 4. ili 5, ne mogu da se setim, a sada su Zvezde Granda rado viđen gosti na drugim emisijama RTS-a i čak se prijavljuju i pobeđuju na pesmu za Euroviziju itd. Dakle, ne ponašate se kao u staroj Jugoslaviji, Južni vetar, to je šund, iako imaju milionske tiraže, ipak su ovo ljudi koji... Pa vi znate ti ljudi kada dođu na RTS šta pevaju? Mislim, to nisu trash hitovi. Mi smo i na ovoj pesmi za Euroviziju mladi ljudi, talentovani, neko od njih pobedio u nekim pinkovim zvezdicama, neko u grandovim i sve. To su ljudi koji dobro pevaju, dobri muzičari, umetnici i našli su tu svoje mesto. Pa javni servis i treba da bude ta pozornica i taj kišobran koji objedinjuje ono što je dobro u ovoj zemlji. Pa niko ne može da ospori na tim Zvezdama Granda pobedila 1 ili 2 vrhunska pevača. Pa evo, koliko je tih pevača napravilo karijere, pa su naravno rado viđeni kao umetnici sa ozbiljnim vokalnim sposobnostima i u RTS-ovim emisijama, zbog toga što mislim da uopšte nije fair da nekoga ko se tako ostvario, kao je tako dobar pevač, da vi sada njega ignorišete i zapostavite zbog toga što je on tamo na nekom takmičenju, na nekoj televiziji, u stvari ja mislim da je to potpuno nenormalno. Sve se ono podržava. Sve su to naši ljudi, sve su to neka naša deca. Renato snima za RTS, je li tako? Pa naravno, sve su to neka naša deca ponikla tu sad. Dobro je da ima više takvih takmičenja gde će da se vide ti potencijali, ti talenti, da isplivaju, da dobiju priliku. Zbog toga što, znate kako, pa koji u sportu? Koliko vek trajanja fudbalera, to brzo morate odmah da podmlađujete ekipe, da tražite nove talente. Pa isto je tako u muzici. Već za 10 godina on je već ozbiljan pevač, on već ima posebne uslove, a vama su potrebni mladi glasovi, talentovani. Ja mislim da je potpuno ispravna politika koju smo mi vodili, da svi talentovani ljudi ove zemlje, bez obzira da li su na vašoj televiziji se pojavili, da li su se pojavili na radiju Gračanica ili su se u Zvezdama Granda pojavili, da treba da dobiju priliku i pozornicu na javnom servisu. Jel to olakšava da napravite novogodišnji program? Pa naravno, pa kako da ne? Jer ja vidim da vi baš uživate u ovoj, kada je novogodišnji program u pitanju. Pa ja sam 8 godina radila taj novogodišnji program zbog toga što ja se sećam da Aleksandar Tinić tome nije pridavao pažnju. I ja sam u jednom trenutku kada sam se umorila od političkih emisija, otišla kod njega i rekla daj molim te da radim neko nedeljno popodne. Daj mi da nađem neke teme, neke dijaloge, nešto. Sve on rekao, ma ne može to, kakvi, to je skupo, previše, a to se ne gleda. Ove naše emisije su najjeftinije emisije. Oni se oslone na vas i na mene. I našim umećem daju, što kažemo mi, jednu stolicu i žuti sok ili ovako čašu vode i to je trošak. I sad od vašeg umeća i mog umeća kao voditelja da vidimo hoće li biti gledano ili neće. Je li tako? A ovi svi drugi programi, naročito u zabavnom programu, su skupi proizvodi i koštaju, zato što nije dovoljno ovo svetlo da stoji. Sve mora da bude drugačije, svega mora da bude više. Mi smo tu pesmu za Euroviziju videli ste na koji produkcijski nivo smo doveli, ali mi smo morali da angažujemo ljude koji prave binu. Mi to nemamo na RTS-u. Oni su 7 dana kovali tu binu. To su kao mravi ljudi išli. Pa znate koliko samo atesta treba da vam ne padne onaj led na glavu, da ne ubije, Bože, sačuvaj nekoga. Pa vatrogasci traže pečat, pa ovi traže pečat, pa ovdje ne može da se prođe, mora za požarni izlaz. Pa mislim, to ima 100 stvari o kojima morate da vodite računa da bi to izgledalo tako kako izgleda. Previše posla, previše ljudi, preskupo. Mnogo tehnike. Tehnike u kojoj, recimo, nema ni jedna televizija. Ni jedna nema tu tehniku. Svaka produkcija ili neka televizija ima po nešto. A mi na tom mestu moramo da skupimo sve na gomilu. Tako da u to se najviše uloži sredstava, novca najviše ode na te stvari, a najmanje na ljude. To je ono uvek nepravda. Uvek na onoga ko je taj kreativac koji izađe, neka Sanja Vučić da otpeva, da snimi, da uradi. To je uvek najjeftinije. To nikad ne košta, ali sve ove druge stvari koštaju. Ali dobro, takva nam je usud, takva je još uvek situacija. Tako da, te novogodišnje programe, 8 godina, ja sam upravo želela da pokažem da može da se napravi zabavni program. I onda sam ja uključila sve resurse, jer onda se pitaju, a da, vidiš ti voditelji RTS-ovi, oni tamo igraju, pevaju i to sve. A meni je to bilo zanimljivo zbog toga što su naša TV lica, oni dođu, lepo se provedu, a onda sve naše mame sede i gledaju koja je kakvu haljinu obukla, ovo je lučno stoji, jao, je li to ona iz slagalice, vi što je lepa, vidi ovo, i dok ona odlade koja je šta obuka, prođe novogodišnji program. To je bila neka moja strategija, zbog čega sam ja, u stvari, to je sve bilo dobrovoljno, niko tu nije dolazio po zadatku, po, ne znam, po radnom ugovoru i sve, to je bilo dobrovoljno, tu su se nama prijavljivale od naših garderoberki do naših kolegnica iz pravne službe da li one mogu dođu da učestvuju. Pa ja sam to 8 godina na taj način koordinirala i koncipirala šta u tom novogodišnjem programu da treba, i to su bili najgledaniji novogodišnji programi, što znači da se to našim gledaocima i našim građanima dopalo. Blok reklama, onda treći deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, gledate emisiju Bez cenzure, Olivera Kovačević, novinarka, moja gošća. Vi ste završili sociologiju. Sada, da li možemo da otprilike izanaliziramo kulturni obrazac trenutno u Srbiji, kolika je odgovornost medija za nametanje nekog kulturnog obrasca koje se naravno manifestuje kroz ponašanje na ulici, u institucijama, u skupštini, u studiju, javnom govoru. Sve su to spojeni sudovi. Društvo ne funkcioniše tako što sad jedan segment treba da diktira. Sve je to povezano jedno sa drugim. I to sam i rekla, da uvek one elite, političke i intelektualne, koje diktiraju kako to društvo izgleda, način ophođenja. I onda se to spušta. Spušta se, iz nivoa na nivo, dok ne dođe do naše ulice, dok ne dođe do naše porodice. Jer, znate kako, i vi kada zovete goste u emisiju, vi uvek želite da imate nekoga pametnog koji će da priča zanimljivo anegdotski. Znate, imate mnogo intelektualaca koji su obrazovani, pametni ljudi, ali na ekrani su vam dosadni, je li tako? Naravno, kada dođu lekari, koje ja volim, naravno, i onda kada oni krenu da pričaju latinskim, sve, onda mi svaki put govorimo, doktore, šta to znači, je li ga ovde boli, je li ga tu boli, jel? Zato što ja znam da je vaš posao i moj posao da prevedem to da bi moja mama to razumela, ali moja baba da razume, a o tome se radi. Masovni mediji. Znači, masovna kultura. Mi se ne bavimo kulturom. Kad kažete nešto masovna kultura, to je mediokritetska stvar. Ne govorim loše, nego govorim prosečna stvar. Za nas, za prosečne građane, da oni to mogu da razumeju, konzumiraju i prihvate. I način na koji ćete vi to da prevodite na jezik prosečnog građanina govori o tome koliko ste uspešni. Pa to je ona priča da ćete vi nešto da spustite kriterijum da biste podvalili nešto što je, što biste vi rekli, je li visoka kultura ili nešto što bi teže prošlo. Kao za te lekare što vam govorim, pa vam dođe lekar koji kaže, znate, morate da jedete koru od jabuke. Zašto? Koru jabuke kad pojedete, onda u želucu vaše bakterije ovako rade, raduju se. I mi se kažu, jo, što je ovaj dobar, ovaj može da objasni ljudima šta i kako treba da urade. Ovaj je doktor idealan da vam predstavi kako morate da se ponašate, da brinete o zdravlju i tako dalje. I mi smo uvek u potrazi za tim ljudima. Ne znači da je on intelektualno slabiji u bilo čemu. Naprotiv, on ima još jedan poseban dar da može ljudima ono što je stručno, što se tiče njihovih života, da prevede na taj jezik koji je razumljiv. I on je zbog toga veći stručnjak, a ne manji. Znate, vrlo često u tim intelektualnim zajednicama postoji ta potreba da ostanu intelektualci i šta će im reći njihove kolege, bez obzira da li su fizičari ili su inženjeri saobraćajni. A nas kao novinare zanima da građaninu pružimo informaciju, onu koja njega boli, tišti ili kojoj se raduje. Preformulisat ću pitanje. Ja sam čovjek prošlog veka. Niste zadovoljni odgovor? Ne. Imate neki amandman? Želim da produbim odgovor. Ja sam, kažem, čovjek prošlog veka i, na primjer, sećam se serije Sivid. Suviše ste vi mladi da biste bili čovjek prošlog veka. Jesam, verujte mi. Sećam se nostalgično, na primjer, serije Sivi dom. Dobro. Koja je trauma to za mene bila gledajući tu seriju. Ali nisam želao da postanem ni šojka, ni crni, ni ne znam, Šiljan, pokojni Laušević i tako dalje. Dakle, to je mene predstavljeno kao jedan zatvor za decu i njihove tragične sudbine, jedna sociološka analiza. Današnje serije tipa Južnog vetra ili itd. afirmativno prikazuju, po meni, i prostituciju, i narkotike, i nasilje, itd. Ja se ne slažem s vama. Ne, ajde, evo. Ja mislim da isto kao Sivi dom koji je prikazivao te ljude u njihovim problemima, da je Južni vetar prikazuje upravo kako biti kriminalac je u stvari završi se na kraju sa metkom u glavi. Da se ne isplati i da njihove porodice žele iz toga da se izvuku. Da je to jedna nesreća velika. Da to nije put, kao što i u Sivom domu ljudi koji su ostavljeni, koji se snalaze kako će da prežive sa svojim marifetlucima. Ja ne mislim da na bilo koji način umetnost tog tipa, film ili serija, može da pothranjuje te strasti. Ja upravo u Južnom vetru vidim u stvari kritiku tog društva u kojem mi živimo. I ne mislim da je tu bilo šta afirmativno što se kriminalaca tiče, jer na kraju svi oni završe jako loše. I to je jedna teška sudbina koju niko ne bi svom detetu poželao. Ja ne verujem da neki roditelji sedi i gleda u što bi ja volao da si ti baćo, osim kad objašnjava srpsku istoriju, a i to je smešno. A i to je besmisleno kad objašnjava Hrvatima kako su Srbi od pamti veka najveći narod na svetu. Zato što mi se čini da su klinci prihvatili Bikovića i ostale kao prihvatljiv model ponašanja, kao, pa i ako završim sa metkom u glavi, barem sam proživao život brže nego... Na osnovu kog istraživanja donosite takav zaključak? Lično, potpuno subjektivno. A to subjektivno ne znači ništa. Ne znači ništa. Jedno vaš subjektivni osjećaj i moj subjektivni osjećaj, evo, potiru jedan drugog. Tako da ja mislim da time zaista treba da se bave psiholozi, da analiziraju te stvari. Ja znam da su postojali neki upitnici u nekim školama, jedan profesor je izašao i rekao, ljudi u mom razredu svi hoće da su baća. Ali ja mislim da ta pojava traje koliko traje serija i za 6 meseci oni će zaboraviti ko je taj baća. Ne želim da potcenim uticaj toga, da se razumemo. Svojevremeno se na televiziji Beograd pravile serije koje su se bavile potrebom opismenjavanja stanovništva. Ne zaboravite, posle 45. mi smo bili ono duboko poljoprivredna zemlja, 90 i nešto, 95% neobrazovanog sveta, pa sećate se u Kamiondžijama kada Paja i Jari idu u večernju školu. Onda je bila emisija, serija Kika Bibić koja ide da uči slovo u večernju školu. Da relaksiraju ljude od toga da nije sramota učiti ni pod stare dane. I televizija je u tome učestvovala suptilno, je li tako? Možda ste vi delom i u pravu kada govorite da možda ove serije, ove kriminal, ali mi, koji god kanal da okrenete, šta god da okrenete, vi vidite i nasilje. Sećate se nekada su bili u američkim ili holivudskim filmovima protivnici, Rusi, pa ne znam, Japanci, pa ovi, sada su zombiji. Da li ste primetili najezdu zombija? Znači, stvaranje novog neprijatelja. Svetu i čoveku uvijek je potreban novi neprijatelj. To je ono što sam na početku i rekla, šta je korist od neprijatelja. RTS je, kažem, u neko moje vreme uvijek imao jake porodične serije. Od Pozorišta u kući, Boljeg života, Srećnih ljudi, to je... Svi smo bili uz televizor zalepljeni, nedelja 20 časova, to je bilo milionska gledanost. I sve te porodične serije, sam naziv kaže, dakle, neka porodica koja je specifična, ima različite likove, radnja i tako dalje, ali sve se svodi da je porodica važna, da su to pozitivni likovi itd. itd. i obično neki happy end. Sada ne vidim tu vrstu ni serije, ne vidim da se akcenat baca na takvu vrstu serija, nije vreme. Mislim da niste u pravu, zbog toga što je hiperprodukcija serija. I vi i ja smo nekada sedeli i gledali samo Bolji život, jer nismo imali šta drugo da gledamo. Nemojte zaboraviti da danas postoji 200 televizija u Srbiji i vaša televizija koje se nalaze u kablovskim sistemima. Pa kad krenete od Novog Pazara ovamo, pa nacionalne televizije, pa plus sve televizije ove prekogranične televizije, razne HBO kanali, Cinestari, Cinemaxi, hiljade filmova. Dakle, to izobilje i ta ponuda koju danas imate i samo vrtite daljinski. Nekada niste mogli daljinski, morali ste da ustanite da prebacite na drugi program televizije Beograd. I te serije koje su se tada pravile, se pravi jedna pa se snima godinama. Vi danas imate hiperprodukciju serija ne samo na javnom servisu. Javni servis ne može da postigne sa brojem ljudi. Kada je Tijanić došao za direktora RTS-a, na RTS-u je bilo zaposleno 8.500 ljudi. Danas je 2.500. Vidite tu razliku. I ne postoje mogućnosti, kapaciteti za sve. Ajde sad vi proizvodite pa radite sve, pa može li, potrebni su ljudi za to sve. Ali vi da evo sad upravo na RTS-u gledate Tajnu vinove loze, porodična serija. Sve porodica, dobri momci, loši momci, ljubav, nesporazumi. Pa na drugim televizijama, evo godinama ste gledali ove razne igre, sudbine, istina i svega. Sve neke porodične serije, pa copy-paste. Pa šta biste vi sada tačno? Niko vas ne sprečava da napišete scenariju za neku fenomenalnu porodičnu seriju, da pronađete producente, ja ću vam pomoći u tome, pošaljite scenariju. Ja bih seriju koju će koje će se prikazivati sada, a moje dete posle 30 godina citirati, kao što ja, na primjer, sada citiram Vruć vetar, kao što ja sad, na primjer, citiram Otpisane, kao što ja sad, na primjer, citiram, ne znam, Bolji život. Pa sećate se Žihinu dinastiju, kako je to bilo treš u to vreme i sve, a danas kada gledamo, jedva čekamo po hiljaditi put da gledamo ponovo Žihinu dinastiju u novogodišnjim danima, je li tako? Tako je. Pa jeste, zato što... Kvalitet, ne treba da štancujete serije. Ne mora da znači da je kvalitet, jer mislim deca ne gledaju, ja bi to pre rekla da je to naš žal za mladošću i da je to sećanje na naše odrastanje i naše detinjstvo. Ja se sećam dečijih emisija, jer smo mi gledali Poletarac i Neven i Fazone i Fore, ja sećam i emisije Cvrčak peva, koju sam slušala svako jutro i onda na muzičkom pevala te pesme. Deca danas, kada im pustite Poletarac, oni kažu, jo Bože, što je ovo dosadno. I kada repriziramo te emisije na RTS-u, 96% je starijih od 45 godina koji gledaju Poletarac i Neven. Gledaju zato što se oni u stvari sećaju svog detinjstva i svog odrastanja. Današnja deca, ona su na TikToku i traže klipove od 15 sekundi. Drugo vreme, druga generacija. Pa i mi smo se sukobljavali sa našim roditeljima. Naši roditelji su voleli ovu muziku i da slušaju Safeta Isovića ili ne znam koga, a mi smo želeli rock'n'roll, oni su govorili da mi nismo normalni, da slušamo te padavičare. Tako je bilo. I danas postoji taj generacijski jaz između svih ovih silnih X, Y, Z generacija. To je nekako prirodno. S tim što možda svet brže ubrzava taj korak tehnologije i to do čega je čovek dospeo svojim znanjem i umećim, ubrzavaju njegov život i ritam života. Ko zna šta će biti za 30 godine, kakvi će ljudi živeti na ovoj planeti pa i u našoj zemlji. Dobro. Onda će možda stvarno stajati da si ti čovek prošlog veka. Pa ja mislim, evo sad ću da... A ti si već? Ne, ajde da se vratim u preprošli. Ja se još uvek ne dam. Ja još uvek nekako participiram to kao mladost. Bar srećem te mlade ljude sa njima pa pokušavam od njih nešto da naučim. Vratimo se u preprošli vek. Pozvaću se na Marksa. Dakle, kad vi imate ovakvu materijalnu ekonomsku osnovu gde je čovjek potpuno obespravljen finansijski, materijalno, ide u fabriku od 9 do 5, ostatak dana gleda kako da preživi i deci svojoj da da za užinu ili za večeru, nije zainteresovan za neki kvalitetan program ili kvalitetnu ponudu preko televizije, već želi samo ili sport ili zabavu i verovatno je to stvar ponuda i potražnje ovom robu koji je samo u širem dvorištu ponudi nešto samo što liči na, ne znam, na gladijatore ili na seks ili na nasilje ili tako nešto. Nema publike koja će ispratiti, na primjer, nešto kvalitetno. O čemu mi sada tačno govorite? O bespravljenoj radničkoj klasi? Upravo o vojsci koja je ne samo glasačko telo, nego i publika privatnih televizija koja je, kažem, radi posao za koji je potreban kurs od 2 nedelje, rade za ispod prosječnu platu i jednostavno tako provodi dan. Znači, potrebno je osvešćivanje radničke klase. I smo opet došli na marksizam, jel? Potrebne su sada i sindikati, političke partije i Dimitrije Tucović i ostali koji će sada doći do osvešćivanja te radničke klase koja radi za te minimalne zarade. Promena vlasničkih odnosa. Tako je. Znači, ali mi smo duboko zagazili u kapitalizam, u liberalizam ili sve što smo i kao što nam se čini našoj radničkoj klasi to odgovara. Jeste primetili neke veće proteste? Nisam. Da. Jeste primetili proteste u Zrenjaninu zbog vode? Ja sam videla 20 ljudi. Da. Znači, mi sedimo u gradu u kojem sam ja završavala svoju srednju školu i grad koji je bio onako u procvatu gde je industrija bila na takvom nivou da su reke ljudi ovde tekle da idu u zrenjaninske fabrike, ne znam, drugi, treći industrijski centar u ondašnjoj Jugoslaviji. Da. Koliko godina? 20 godina ovde nema vode. Pa otprilike. Ljudi ne piju 20 godina vode. Pa dobro. I ne smeta im, jel da? Anestezija je čudo. Anestezija? Da. Anestezija je čudo kad vi i preko televizije i preko političkih poruka, lažne nade, lažne obećanja su takođe čudo, tako da Expo 27 neće nam doneti samo vodu u Zrenjaninu, nego, ne znam, magnet u svakoj mesnoj zajednici, šta je rekao predsednik. Dakle, dragi kolega, obrazovanje. Najvažnija stvar u ovakvim situacijama u društvima kao što smo mi je obrazovanje. To temeljno obrazovanje od osnovne škole do fakulteta, gde mi ne možemo da se podičimo nekim narodnim, ni naročitim, ni visokoškolskim obrazovanjem. Kada pogledate kakve privatne fakultete imamo, ko na njima predaje, kakvi su nastavni planovi i tako dalje, to smo sami sebi uradili. Sami sebi. Zato što ljudi koji znaju nešto o nečemu, drugačije će da rasuđuju. Nisu svi ljudi ni sposobni, ni za visoko obrazovanje. Nisu svi ljudi srećni u tome. Postoje ljudi koji su zaista srećni u svojim životima, u svojim profesijama, u svojim zanatima, koji pošteno rade, raduju se i pristojni su građani. Ne govorim ja o tome, ali govorim o potrebi da sa obrazovanim ljudima i sa ulaganjem, mi bismo najveći deo budžeta u ovakvoj situaciji morali da dajemo u naše obrazovanje. A vi sami vidite da ispred škole Vladislava Ribnikara dođu roditelji ubijene dece, a onda posle 3 dana dođu roditelji preživele dece da traže nešto suprotno. To govori o potpunom moralnom rasulu našeg društva. I zato govorimo o obrazovanju. Šta biste izdvojili kao drugi i treći uzrok te patologije morala, ako je nedostatak obrazovanja? Pa ja kažem da je obrazovanje potrebno. Da kada vam se survaju sve ti stubovi na kojima počiva neko društvo, obrazovanje je svakako jedan od njih. Političke i ekonomske elite svakako. Pa vi imate ovde nove ekonomske elite koje su vam došle, pa malo mi gledamo u kom položaju su radnici iz Vijetnama ili iz drugih zemalja. Pa ja ne mogu da zamislim da evo u našem ataru, u našoj ravnici dolaze neki ljudi da zarade neki dinari iz Pakistana. Odakle su sve dolazili? Iz Azerbejdžana, nije Azerbejdžan. Indonezija ima. Iz Indije. Da neki ljudi iz tog sveta dođu ovde u ovaj naš atar da bi zaradili neku crkavicu i da njih neko tretira ispod nivoa ljudskog dostojanstva. Kako se to nama desilo da se nama to u komšiluku dešava? Pa mi smo nekako uvek bili neki čestit, fin svet. Ovde uvek živi neki čestiti, fin svet. Atomizacija, gledaju ljudi svoje posla. Pa šta su to vaša posla? Mi smo naučeni, sve što se tiče naših života je naš posao. To što nemate vodu u česmi, to je vaš posao. Nije to posao samo predsednika opštine ili ne znam vodovoda ili ne znam kog vlasnika fabrike. To je bre naš posao. Za to kako nam izgledaju ulice, kako nam izgleda grad. To je sve naš posao. Zbog toga što vi nikada ne možete da se toliko atomizirate, da vi sada sedite zato što morate da odete po onaj hleb da ga kupite. A taj hleb će da košta toliko, pa opet će i to biti vaš posao. Zato što nema srećnih pojedinaca u moru nesreće i u nesrećnom okruženju. Vi možete da budete bogataš, da imate ne znam kakve milione i sve da odete negde živite, onda se vratite među ljude koji jedva sastavljaju kraj s krajem, traže pomoć od vas da izleče svoju decu. Ko u takvom okruženju može biti srećan? Pa ne može niko. Zato što ne može da vas ne boli rana svoga roda. Željko Mitrović mi ne deluje nesrećan. Nikola Petrović mi ne deluje nesrećan. Pa ja govorim o takvima. Ja govorim da postoje uvek takvi koji će da sednu. Nova politička i ekonomska elita mi ne deluje nesrećan. Okej, postoje takvi ljudi. Jesmo li mi ti ljudi? Svako od nas treba da se pita jesmo li mi ti ljudi. Treba li mi to tako da kao ovaj i onaj? Ja poznajem te ljude. I bila sam u društvu različitih bogataša. Videla sam srećne među njima, videla sam nesrećnike među njima. I mislim da to ne zavisi isključivo od materijalnih dobara. Naravno, zavisi kada vi imate porodicu i ne možete da prehranite svoju decu. Tada ništa drugo nije važno. Isključujem takvu situaciju. Nego kada radite neki posao, kada možete da živite od svoga rada, mnogo je više srećnih ljudi koji su uspeli da se realizuju, da realizuju svoje talente, da realizuju svoje potencijale, nego onih koji su došli zato što su pokrali nečije pare, zato što su uzeli mesto nekome drugom koje njima ne pripada, zato što nekako postoji neka ravnoteža među svestama. Znam šta će ljudi reći, a kad će to da bude? Pa o tome ne odlučujemo mi. Ja nisam naročito vernik, ali znam da citiram oca Radovana Bigovića s kojim sam se dugo družila. Sve Bog čoveku može da uradi, osim jedne stvari. Ne može da ga natera da ga voli. Znači, one stvari koje se ne kupuju, koje ne mogu novcem da se plate, to su najvrednije stvari u životu. A to je ljubav, ljudi će reći i zdravlje, i bogataši umiru. Mislim, lakše je biti duže zdrav kada imate novac, to je danas tačno. I obrazovanje. Ne možete da ga kupite. Možete da kupite diplomu, ali ne možete obrazovanje. Kada ste rekli to je naša stvar, nas se tiče, upravo se pokazuje da ljudi i kada moraju da se pitaju na dan izbora, neki, ajde da kažemo, nepristojno veliki procenat će opet i taj glas prodati, glasati protiv svog interesa, uzeti tih x hiljada dinara i vratiti se sopstvenom životu i sopstvenoj muci, nego probuditi u sebi potrebu da se nešto menja. Dakle, ne otuđuje se samo sredstva za rad, da se vratimo na Marksa, nego se jednostavno otuđujemo i kao ljudi. Patimo svoju patnju sami, nemate da advokati i taksisti zajedno štrajkuju, nego svi posebno, pa imate više udruženja taksista, više udruženja advokata, više udruženja koga god hoćete. Svi su nedovoljno... Vi ste baš lider radničke klase, baš mi se sviđa način na koji govorite. Proleteri svih zemalja ujedinite se. Vrlo rado ću se učlaniti. Pa, mislim, marksizam, što bi rekao Bata Stojković, eto, citat iz Varljivog leta 68. Jednostavno mora znati. Jednostavno se mora znati, on je neophodan. Ko je? To se jednostavno mora znati, mi smo to jednostavno učili i vidite tragovi. Vidite tragovi tog znanja. Nemoj se sjetiti samo kad je marksizam kao predmet u školi postao sociologija, a zvao se marksizam. Da, pa mislim negde je to ono posle 2000-ih negde, u nekim reformama, ja mislim Gaše Kneževića reforma da je bila. Moguće. Mislim da je tada se to desilo, ne mogu da tvrdim sa sigurnošću, bavila sam se tim, ali sam zaboravila, naravno. Dakle, kako, preformulisat ću pitanje. Zajednica kao zajednica, sama reč kaže zajedno. Kada poslanici ne mogu samo himnu zajedno da poslušaju, a ne mogu da polože zakletvu zajedno. Kad više ne mogu zajedno minut ćutanja da održe, kako onda da budemo, zašto smo mi zapravo zajednica? Šta je to jedno što nas povezuje? Postoje različite faze u razvoju svakog društva. Meni je ostalo učenje sa fakulteta da postoje periodi u nekim zajednicama koji se zovu ozverivanje društva. I mislim da mi jesmo u jednoj takvoj fazi gde svako gleda svoj neki sebični interes, gde su okolnosti, različite okolnosti političke, materijalne, društvene, pa ako hoćete geopolitičke, dovele do toga da se članovi te zajednice ne osjećaju sigurno, da su pod presijom neke nevolje koje stalno preti. I mislim da u takvoj situaciji kada je čovek čoveku vuk, a ne čovek čoveku čovek, mora da dođe do nekog pročišćavanja i raščišćavanja. Na koji će sve to načine, različiti načini postoje kada se u društvu šta se dešava i na koji način društvo proključa. Vidjet ćemo na koji način će naše društvo ovo razrešiti. Zato što kada kažete da neko prodaje svoj glas za dinar, o nekom siromahu to govori da je siromašan. A onome koji mu daje te pare govori da je pokvaren. I da on kupuje tu ljudsku dušu sa nekom sitnicom, toliko beznačajnom. Možda u tom trenutku nekome 2-3 hiljade dinara nešto znači, ali to je zaista nebitno. E to govori pre svega o tome i to je takva vrsta zloupotrebe, to ako hoćete krivično delo, i ti ljudi koji zloupotrebljavaju drugog čoveka, ja mislim da moraju kad tada odgovaraju. Jer to je pitanje elementarne ljudskosti. Vi tom čoveku pomozite, Pogotovo ako ste na poziciji da možete da mu pomognete. Postoje različita davanja, socijalne službe. Pomozite ugroženom čoveku. Uostalom i mi na medijima toliko akcija, pomoći, da se obnovi kuća, da se kupi stoka, da se leče deca. Zar se ne bavimo svi time? A pogotovo vi ako jeste na nekoj poziciji da čoveku pomognete, to je vaš posao. Ne samo neka ljudska obaveza. Vi ste za to plaćeni. Ali da ga potplaćujete da bi nekako i glasao sve, znači zloupotrebili ste svoju poziciju i vi treba da odgovarate zakonski. U divljem kapitalizmu sve ima cenu, čak i ljudska duša i ljudski glas. Tako da... Sve je u redu. Nama se baš divlji kapitalizam ne sviđa, ni meni ni vama. Zato što je ono... Nekako smo baš alergični na to. Tako mi bismo to tako preskočili. Imati pa nemati. Pa mi bismo tako baš to preskočili, a kada sada čujete neke od drugih koji govore kako je sve nekada bilo katastrofa i užas i sve, da sada čovek može do punog potencijala da realizuje svoje talente i mogućnosti, postoje i ljudi koji će vam takve stvari govoriti. I delom jesu u pravu, ne možete da sporite. Ali to je ipak za neku tribinu. Da. Završni deo reklama, a onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finalni deo emisije Bez cenzure, novinarka Olivera Kovačević, moja gošća. Ste gledali Montevideo, ono Vidimo se? Da. Pa sjećate ono Jakša kada brani na onoj utakmici sa Bugarima, pa pita koliko još ima do kraja ovoga, on kaže ima još jedno sat, dva, još sat, dva. Se sjećate one scene, ja? Sjećam se, evo... Ja pitam koliko traje ova vaša emisija. Jedan od retkih filmova koji će se citirati, ajde, mogu da kažem, eto, vidite. Eto, jedan od retkih filmova. Mada, eto, mogu da kažem, o Bitangi i princeze, Hrvati su dobru seriju snimili, inače, odlična isto. Klopka, ajmo, moram, jeste da je iz ovog veka, ali to je neko isto lepo vreme. Ko je izbjegao vašu klopku od političara? Postoji li takav? Vojislav Koštunica. Samo on? Zato što sećam se jednom 90-ih godina da mi je Vojislav Koštunica rekao ja nikada neću doći u vašu emisiju. Ja sam rekao baš mi je žao. Pa bilo je još ljudi, ali stvarno ne mogu da se setim da mi je neko bio... Boris Tadić je bio kada je bio u opoziciji. U stvari ne, tada je Demokratska stranka bila na vlasti, on je bio. Bio je tad, nije bio kao predsjednik. Ali tad nisam ni radila klopku. Klopka je... 2000-ih u stvari bila emisija i zaista, prvo sam počela da radim na Pinku, a onda na BK televiziji, dok nisu ugasili BK televiziju od 2006. godine. E onda kada sam prešla na RTS, onda sam krenula da radim emisiju Oko. Ja sam u svoje emisije dodavala svoje inicijale, klopka, OK. I onda je Tijanić to provalio i onda kad smo počeli da radimo emisiju ovu Da možda ne, ja sam trebala zove Kovačnice, to on je rekao ne dolazi u obzir. I onda sam ja tako bila uporna, on govorio da možda ne, da možda ne. Kažem, pa ali Saša, to je tako bez veze naziv, on je rekao, vidi, bit će da možda ne ili neće biti. Ja kažem, ovo, pošto nisi rekao, pa to je najbolji naziv koji postoji, pa ovo što mi odmah nisi rekao da se ne mučimo 6 meseci da se ubeđujemo. Upravo što se klopke tiče... Šta vas tu zanima? Bilo je živo. Interesuje me kako je mogao privatni medij imati u to vreme takvu slobodu da bira takve goste, da ima takvu emisiju. Pink do tada nije imao... Nije imao informativni program. Ja sam sa Tanjom Jordović i došla na Pink, pored nas još nekoliko koji su pozvali da... Je to bila politička odluka da Pink dobije informativni program? Ja mislim da jeste. Jer do tada je on bio samo zabavna televizija, a onda je bila odluka da ima informativni program. Mi smo tu pravile te vesti u početku, onda sam ja počela da radim tu emisiju. I uspeh te emisije je bio u tome što ni građani Srbije nisu sve znali ko su članovi DOS-a. Jer 2000. godine vi ste znali Zorana Đinđića, Vojislava Koštunicu. A onda je to bilo 17-18 partija koje su participirale u vlasti i tu je bilo izobilje gosti. Ja se sećam da u početku Željko Mitrović je sedao sa mnom i čekao sve goste da ih upoznao, nikog nije znao. Ja sam ga upoznavala sa svim ministrima, sa svima koji su dole, sećam se, kada je Milo Đukanović kao predsjednik tada Crne Gore ili premijer bio, on nije verovao da će da dođe dok nisu došli ovi iz obezbeđenja da pregledaju studio. Velja Ilić prvi put na Pinku. Znači, to je bio uvek svečani doček zbog toga što ta televizija prvi put tada u stvari imala i upoznavala ljude koji su tada bili na vlasti. Zoran Đinđić, intervju sa Zoranom Đinđićem 2001. godine koji sam radila tada u emisiji Klopka i u stvari to more tih novih lica koje su sada neki politički akteri, ministri ovoga, onoga, sve to je činilo, to se činilo ljudima zanimljivim, da ih čuju, da vide ko su ovi ljudi. I u tome prošle 2 godine, dok vi sve vidite, upoznate i sve, idemo dalje. Beka televizija, također, danas bi rekli tajkunska televizija, Bogoljub Karić, znamo ko je i šta je, ali opet, tamo je jedna Bojana Lekić, tamo je jedna Olivera Kovačević, ajmo kažemo Tijanić. To je bila jedna od, ne mogu kažem najbolja, ali neka bude jedna od najboljih televizija, Beka televizija. Ja sam došla u samom finalu njenog postojanja, nažalost, mnogo bi mi bolje bilo da sam došla ranije. Danas mi smo sedeli pored mog bazena i razgovarali. Beka televizija je bila lepo lice Srbije, sa pametnim ljudima, sa pristojnim emisijama. I ja znam kada sam došla na BK posle tog velikog transfera 2004. godine sa Pinka na BK, bog zna kako, da sam ja dobila odrešene ruke, studio. I sećam se, prva emisija na BK televiziji, oni su od mene tražili da imam 6-7 rating, da će to biti veliki uspeh. Prva emisija u kojoj su gosti bili Tomislav Nikolić, Vuk Drašković i Zoran Živković, tadašnji premijer posle ubistva Zorana Đinđića. Imala je 13,nešto rejtinga. I onda kada sam uradila svoj posao, oni su rekli Alvera Olivera, jel? I tako da smo bili srećni u toj saradnji, sve dok Beka televizija, nažalost, nije ugašena odlukom tadašnje vlade. To je bila vlada Vojislava Koštunice, ministar je bio u toj vladi Mlađan Dinkić, to su bile razne finansijske odluke i tako dalje, i predsjednik REM-a je doneo u stvari odluku o gašenju te televizije. Je li tad bio RRA ili REM? Tad se zvao, možda i RRA se zvao, da. 2004. Playboy prvo izdanje, prodat u 75.000 primjeraka, prva naslovnica. To je najveći broj, da. Isto Zoran Živković na naslovnoj strani. Zato što on bio premijer. Da, a dobro, to je bila 2004. Ja mislim da je tad već bio odlazeći. Ne, da, on je bio odlazeći, ali to je izašlo, ja mislim, novembar 2003. ili tako. Ja sam još uvijek bila na televiziji Pink, da je to bio prvi broj Playboy Srbije i Crne Gore. Tako da Crnogorci i kod vas, nije samo Srbija, jel? To je bila tako jedna potpuno zanimljiva odluka. Ja naravno sebe nikada nisam videla u tome, ali Artur Demek, tadašnji urednik Playboya, bio politički novinar. I on je tražio, pošto su izbori bili u Srbiji, i sad je on tražio konekciju sa politikom, sa izborima, tražio je među političarkama, tu baš nije bilo nekog izbora, jer nije baš mnogo žena bilo u politici, angažovano i to. I onda je tražio nekog koji je politički novinar, ja sam mu se učinila najprikladnijom za to, pa su onda tu bili dugi pregovori, pa tu ne sme ništa da se vidi. Sećam se, moj otac, kad sam rekla slikaću za nas u stranu Playboy, on je rekao, lepo buci, lepo odelo, fino se ono odelo, ja kažem, ja, dobro tata, ali ti ne razumeš šta je sve to, ali uglavnom ja sam uspela da se dogovorim sa njima zaista da to sve bude pristojno, bez ikakvih golotinja i koje čega. A znam da je tada bila najveća tajna koja je na naslovnoj strani Playboya i moja koleginica koja je radila tada intervju sa premijerom Živkovićem, on je tada bio predsjednik vlade, prvo što je pitao ko je na naslovnoj strani. I sećam se kako su bile te, tada nije bilo ni photoshopa, ni sređivanja, dolazili su neki Italijani za fotografisanje, pa to fotografisanje je bilo nekako neuspešno. Pa ja sam bila razočarana i očajna, sećam se tada su bilbordi bili po celom gradu, pa Vladan Batić, pa ovaj, pa onaj, onda ja zovem drugaricu i kažem, jao, draga moja, pa Vladan Batić će biti lepši od mene, kako je izgledalo ovo fotografisanje, a ona viče, nemoj tako. Tako da je to bila potpuno jedna, sada sa ove distance simpatična drama oko tog Playboya i eto, on je zaista taj prvi broj prodat u najviše primjeraka, tako da eto, to je jedna crtica, zato što ja kada sam pitala svog najboljeg druga, meni nude ovo da se slikam, ja stvarno ne znam zašto bi. Kažem, pa znaš kako, ali si prva. To, istorija. Prva si. Ja kažem, jel mora stalo? Kažem, on mora. I tako sam i prelomila da uradim taj posao. 20 godina je. Kao juče da je bilo, 20 godina. Jeste, 20 godina je prošlo, eto, 20 godina od tada, Bože, ja tada i nisam bila, nešto, 30 nešto godina imala nisam, ja bila devojka 19-20 godine, ali dobro, to su te naslovne strane gde su kao celebrity poznate neke osobe i to. I znam da je ta naslovna strana bila u Playboyu kod Hugh Hefnera kao 17. izdanje Playboya u svetu. Ali bez obnaženosti? Nema, pa ništa, pa videli ste. Prelazak na RTS, mislim da je kasnije tu Siniša Kovačević govorio o nekim 4 plavuša na RTS-u. Da, on je to nešto želao. Nesrećan slučaj, dobro, nećemo o tome. Pa nema veze, to mu je Tijanić odgovarao nešto, on plavuše s RTS, ovaj brko brkane. Ovaj pita kako može sociolog da bude novinar, pa kao može novinar da bude i inženjer poljoprivredne bolje, može da bude novinar od bilo kog drugog ili ekonomista, ako se razume o ekonomiji. I tako, to su neke tako sporedne stvari i beznačajne. Tijanić uvek voleo da učestvuje u ratovima, on stalno je bio mobilisan na to, da li možete da potpišete, mislim, naravno da možemo, ako Tijanić piše, onda sve može, jel? Zato što ja vrlo često uzmem te njegove knjige ujutru, čitam, pijem kafu ujutru, svi sad otvorene kod Tijaniću knjigu i ovako čitam nešto o Bubi Morini ili nešto, ko se sedi, ja čitam ovako, pa kako je ovo napisao? Šta, pa slušaj ovu rečenicu, slušaj ovo. I onda je tako sama sa sobom pričam kao je li moguće, kako je ovo smisli ovako da napiše. Zato što on zaista je bio poseban kada je ta reč u pitanju. To sam, sećam se i na toj promociji te knjige sam rekla, kao roden je te reči, klesao. Zaista je redak dar. Ja i niko moj, ali tako? Ja i niko moj. Da, a ima i ona tajna ljubav između Srba i Hrvata isto. Ima i to, a ovo... Što je pisao... To su bile kolumne njegove Slobodne Dalmacije. I Slobodne Dalmacije, da. Sad mi pobeže reč pa se zaboravio gde. Ali stvarno je bio fenomenalan. Mislim, toliko Tijaniću. Ali njegov kvalitet je bio kada... On je nas kao novinar u stvari podizao na televiziji. Politika je bio moj prvi urednik. I kod nas se znalo da ti moraš da odgovoriš novinarski. Sve tačno kako je sve i pitanja moraju da ti budu novinarska, nema ništa sad ti lično da uplićeš i ovo. I onda kada uradite po tom principu, on nema šta da vam kaže, samo promrmlja i prođe, ako je nečim nezadovoljno. Ili ne znam, kad me je kaznio, pa sam morala da radim jutarnji program po kazni, nešto mu je, nešto smo se zavadili oko nečega, jel tako? I onda ono kazna i se svako jutro gleda, ne zove, a onda u jednom trenutku nazove. Ko si ti da daviš Vladimira Putina na javnom servisu i vodiš svoju spoljnu politiku? Ja kažem, zbog čega, ne razumem. Pa mislim, bio je prilog Pussy Riot u Rusiji i onda su komentari naših muzičara koji su svi protiv Pussy Riot, svi su za Putina. Šta sad tu nije, ne razumem. Ništa niti sam nameštala, niti govorila sve. Ma, idi sve. I onda kad sledeći put nešto to uradim, ja čekam da me zove, ne zove, zato što nema šta da mi prigovori. Zbog toga što je tačno novinarski urađeno. Jer znaš šta ću mu objasniti i reći. Sećam se one jedne godine kada je bila pesma Beovizija, ali sve kada je pobedila Marija Šerifović, pa su tada svi skočili nešto je namešteno. Stalno je nešto namešteno u Srbiji. Stalno je nešto namešteno, nešto ne ide, sve. I onda sam ga ja pozvala i rekla, vidi Saša, ovo ovde nije bilo u redu, ovo ne može ovako da prođe. Šta ćeš ti da, ja mu sve objasnim, prebrojene 22,5 na 25.000, aha, Marija jeste pobedila, ovo ono sve, ali to mora RTS da saopšti, znate, aha, okej, radi emisiju. Znači, on meni kaže da radim emisiju, znači radila političku emisiju, upravo o tom fenomenu, da li je, zašto je, šta je, zato što stalno neko nešto se buni, ima primedbe i onda sam tačno objasnila šta se desilo i kako i koja odluka RTS. Tadašnji RTS, ovo sam spomenuo zato što tadašnji RTS, dakle, Nataša Miljković, Bojana Lekić, vi... Ja nisam radila s Bojanom Lekić, ona je već otišla sa RTS-a, ja sam s njom radila na BK televiziji. Na BK televiziji, da. Ja sam posle BK televizije, kad je ugašena BK televizija, došla na RTS. Ali takav format novinara je, hajmo da kažemo, bilo prepoznatljivo političko lice RTS-a, dakle, ako će da se ugosti neko važan, otići će ili kod Lekićke ili kod vas. Dobro, nemojte, molim vas sada stvarno da podcenjujete novinare RTS-a. Ne, neću da kažem da toga sada nema. Niti voditelje, niti urednika, zato što stvarno nije u redu, zbog toga što zaista dobri novinari, pismeni novinari, ljudi rade danas na RTS-u i zaista treba ih podržati i ohrabriti da što bolje rade taj posao. Ja neću to, ne želim to da kažem, nego želim da kažem... Vama se sviđa način na koji ja radim, to ste hteli da kažete. Ne samo to, ne i to, ne samo to. Vi ste ono što ste rekli za lekara, da kako on objašnjava bakterije, želudac, kore od jabuke. Vi ste uz neki zabavni narativ provlačili ozbiljne teme. Dakle, da onoj babi u Surdulici bude jasno šta se to dešava. Zbog toga što sam ja još 95. godine shvatila da infotainment je nešto s čime treba da se bavim da bi... Ja sve što sam radila, na kraju kad podvučem, bilo je visoko gledano. Pa ako hoćete ovu pesmu za Euroviziju... Da dopunim pitanje. Da. Dođe Milo Đukanović, Lekićka stavi onu kapu na glavu. Ko bi se toga setio? Mislim, to je... A ja ga pitam kakvi su vam komšijski odnosi, ali u istoj zgradi živi sa Momirom Bulatovićem. Sa Momirom Bulatovićem on kaže ne mogu vam se ništa pohvaliti. Ne mogu vam se tu čime pohvaliti. E da, dakle kad sam ja već to upamtio, kažem vam, dakle to su koji ste ko bolji život. I satove sve koje ima, desi li mu se kada da okasni. Pita ne znam Božu Đelić ili Dinkića pošto su jaja na pijac ili tako nešto. Hoću da kažem, danas je nekako ili sve sterilno ili je sve onako po jusu, a nema toga ono što ste... Dobro, nema zbog toga što to jeste neki poseban dar. Ja se sjećam 95. godine kada sam ja počinjala da radim, prva emisija mi je bila postraumatski ratni sindrom, otišla sam u Rudo među invalide, ljude koji su izgubili noge u ratovima 90. godina. A onda sam radila i neke potpuno drugačije teme koje šta je zlo u nama ili otkud zna već šta i kako, ali sam želela da privučem ljude da ozbiljnu temu ili neku muku saslušaju, zato što ja sam uvek na kraju emisije pravila ta neka šaljiva blic pitanja, klopka pitanja, da kroz njih upoznate čoveka. I onda se u stvari tu dešavalo svašta. Neki ljudi su zaista bili spretni, duhoviti. Ja volim duhovite ljude, zato što mislim taj humor je zaista onako neki odraz inteligencije. A nekim ljudima sam se sažalila, pa sam im pomagala. Pomagala sam raznima, ne mogu sad baš da se pohvalim da sam učinila mnogo dobroga, ali sećam se, jedan funkcioner Socijalističke partije Srbije, danas je visoki funkcioner, tada je prvi put bio u mojoj emisiji, naravno svi su kod mene prvi put bili, to mi je već opšte mesto kada se predstavljaju. I sad ja kažem, ljudi, jel može neko poznati, jel moraju stano ove neke omladince kod mene da se vežbaju u emisiji, mislim, ja radim na televiziji Politika, nije RTS, ali dajte, mislim, potrudi se malo, ne, on je super, ovo, ono, i sad cela emisija, čovjek ništa ne progovara. Mislim, ono, skromno nešto što bi se reklo, nije baš vešt. I sad ta kratka pitanja, klopka pitanja ili blic pitanja na kraju, i sad ja njemu kažem, vidi ovako, ti si socijalista, mladi socijalista, sve ti lepo nauči 7 sekretara s koje. I ja kad te budem pitala i kažem, vidi, koji ste vi socijalista, vi, evo sad da vas pitam, vi ne znate ni jednog, jel? I sad on celu emisiju u stvari u glavi vrti tih 7 sekretara s koje da ne zapamti, pa je Marganović, Zlatko Šnajder i olive, jel? U emisiji ništa, na kraju kada mu ja izgovorim to pitanje, dobro, vi ste sada socijalista, verovatno ne znate nijednog sekretara s koja, i on krene redom svih 7 komada. Znači, zapamtio sve, aplauz u sali i on je pobednik. I sada, niko nije upamtio to šta je on govorio ili nije govorio. Svi su zapamtili to da je on briljirao u tom finišu i rekli su, a vidiš, ova je nada, i pokazalo se da je danas zaista jedan od funkcionera, ne želim da pričam o kome je reč, naravno mi nije, to možda se proveri, zaista jedan od funkcionera. A to su to što kažu mali trikovi, što bi se kaže, u kuhinji. I tako kada sam bila raspoložena, kad mi je neko simpatičan, sve, ja sam umjela takve stvari, da nekome pomognem. Kad vidite nekog mladog na početku, sav se trese, znoje mu se ruke, pa dajte mu malo vetra u leđa, valjda neće da škodi. A kada, na primjer, dovedete Bigovića i Stevu Žigona, ipak ljude, verovatno, koje poštujete, rekli ste da ste... Družila sam se i sa Radovanom Bigovićem i sa Stevom Žigonom. I onda sa njima pričate o nekim, pa i intimnim stvarima, je ono što im se dešavalo u životu, i o nekim, dajmo da kažemo, nepolitičkim pitanjima. Tu se pričalo i o Bogu, i o religiji, i o životu. Dakle, uspevate da uozbiljite emisiju i i te ozbiljne teme da se pamte i danas, odnosno da ih shvati i ta baba iz Surdulice, što kažem. Zato što ja sam uvek voljela kada pronađem te ljude koji su dragoceni medijski, kao što je Steva Žimon, otac Radovan Bigović, koji je divno umeo da govori. A Steva koji je bio poseban biser sa svojim snažnim uverenjima, komunističkim i tako dalje, koji je bio spreman da ulazi u rasprave i koji je uvek kroz anegdote i kroz tu priču umeo da dobro poentira. Kada Steva Žigon tu govori o religiji, ja sam u stvari Stevu Žigona prvi put zvala 90. neke godine i posvađala se s njim u emisiji. Zbog toga što ja njega nisam dobro razumela. Znate, mi svi novinari imamo to nestrpljenje kad imate gosta i sad on hoće nešto da odgovori, nego vi srećom imate 2 sata emisiju, pa prema tome vama je poželjno gosti što više da govore. Ali ono kad imate kratku formu i sad on je taman krenuo da priča i ja već, već nemam strpljenja da ga saslušam, da moj otac viče, pusti čoveka da govori, pusti ga nek izgovori. I to mi se desilo sa Stevom tih 90-ih. Ne mogu više da se setim, imam negde tu emisiju, zašto sam ja njega prekidala i nisam mu dozvolila da poentira. I onda su ona mene naljutio i jedna naša zajednička prijateljica mu je objašnjavala da nije, nisam ja takva, ono, i onda smo se mi nekako pomirili i počeli da se družimo i ja sam Stevu zavolela kao da mi je iz porodice član, onda je on mene tešio, zvao posle emisija, ti tom nogom svojom mešaš kao kutlačom. Ja imam danas negde na nekoj telefonskoj sekretarici zabeležene te njegove poruke koje su tako i dramske i lirske. I onda ja sam znala za taj njegov stav prema religije. Steva Žigon mi je uvek govorio, jako je loše kada u životu kao mladi doživite veliku tragediju. Jer on je sa 18 godina završio u Dachau, tako što ga je izdao njegov sveštenik i on od tada nije voleo sveštenike, koji je uvek propovedao da zagrobni život, i onda sam ga ja pitao, a zašto smrdite na beli luk kada propovedate zagrobni život, što ne umrete pa idete u zagrobni život, nego jedete beli luk da biste duže bili zdravi. To su sve njegove observacije koje su bila zanimljive u toj emisiji, on to govorio, ja znam, on je to meni mnogo puta pričao. I te ljubavne drame, šta čovek da uradi kada voli, kada želi da ubije, to je u drugoj emisiji kada smo pričali o sajmoerotike, ja zovem Stevu Žigona je pričao o sajmoerotike. I kaže on, ja sam pravi sagovornik za to. Ja se strašno nerviram kada gledam ove porno filmove, kakvo te budale ne znaju da režiraju. Tu nema nikakvog uzbuđenja, nema nikakvog kadra, nema ničega. On to gleda profesionalno, ne gleda da uživa, jer on ima već toliko godina koliko ima. Tako da je meni Steva Žigon zaista jedan period života onako ulepšao moj život, maltene svakodnevnim našim razgovorima. I zaista mi je velika privilegija bila što sam ga poznavala, te knjige koje on meni poklanjao. Ja i dan danas čitam te njegove beleške sa raznih predstava koje je radio. I zaista kultura sećanja, što bi pisao naš profesor iz Zrenjanina, kod nas, u našoj zemlji, je zaista varljiva. I mi se stalno dičimo nečim. Sada sam čula neku priču, evo sada ću vam ispričati, ne znam da li je tačna. Da je neka delegacija poljska bila u Valjevu, valjda, u nekom restoranu. I kada su hteli da plate, vlasnik restorana im je rekao, Poljaci ovde ništa ne plaćaju zbog toga što je vaš sunarodnik to već platio u Prvom svetskom ratu. A reč je bila o doktoru koji je pronašao vakcinu protiv tifusa koju su dobili srpski vojnici na Krfu. Prvi Mišić je primio tu vakcinu i koji je spasio 100.000 života naših vojnika i neki vlasnik neke kafane, da li u Valjevu, to zna i poljskoj delegaciji kaže to je vaš sunarodnik u Prvom ratu platio. To je tako divna priča i to tako lepo govori o nama da u stvari kraj ovog razgovora i treba da bude ima ljudi. Ima ljudi. Tako je. Puno vam hvala na ovom gostovanju. Puno vam hvala što ste bili gošća televizije iz Zrenjanina, vašeg rodnog grada i nadam se da ćete nam ponovo doći. Naravno, hvala vama i sve najbolje da zablista ovaj grad. Hvala vam puno. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.